Dobar dan, lijep pozdrav svima. Otvaram 11. sjednicu općinskog vijeća Grude i pozivam tajnika gospodina Miljenka Pezara da utvrdi kvorum. Branka Leko, Nives Tomas, Danijela Perić, Anđelka Zucić, Jure Pandžić, Marija Čepo, Mate Vrdoljak, Frano Pandžić, Zoran Vlašić, Miro Palac, Ivana Prlić, Danijela Marjanović, Marko Boban, Ivica Palac, Ivan Žulj, Tomislav Paradžik, Mladen Brzica, Tomislav Bandić, Ivan Pandžić, Nedjeljko Pandžić, Ivan Tomić, Julija Tomas, tu, Dragan Iličić, Vlado Rašić, Ivan Lukenda, 23 vijećnika, nazvač imamo kvorum. Hvala tajniku. Za 11. sjednicu općinskog vijeća Grude predlažem sljedeći dnevni red. Usvojen na kolegiju 25.3.2022. godine. Prva točka, izvodi zapisnika sa 10. sjednice općinskog vijeća Grude. Drugo, vijećnička pitanja. Treće, izvješće o radu općinskog načelnika u 2021. godini. Četvrta, izvješće o izvršenju proračuna općine Grude u 2021. godini. Peta, prijedlog odluke o izmjeni odluke o komunalnoj naknadi. Šest, prijedlog zaključka o davanju ovlaštenja općinskom načelniku za zaključivanje ugovora o zamjeni nekretnina. Sedam, prijedlog zaključka o davanju ovlaštenja općinskom načelniku za zaključivanje ugovora o zakupu. 8. Prijedlog zaključka o davanju suglasnosti na odluku o izmjeni statuta javne ustanove Kulturni dom Antun Branko Šimić Grude. 9. Izvješće o radu općinskog pravobraniteljstva Grude u 2021. godini. 10. Izvješće o radu HNK Grude u 2021. godini. 11. Izvješće o radu HNK Drinovci u 2021. godini. 12. Izvješće o radu košarkaškog kluba Grude u 2021. godini. 13. Izvješće o radu Hrvatskog rukometnog kluba Grude u 2021. godini. 14. Izvješće o radu Boćarskog kluba Grude u 2021. godini. 15. Izvješće o radu Društva Grudske mažuretkinje u 2021. godini. 16. Izvješće o radu Udruge obitelji poginulih i nestalih branitelja Domovinskog rata Grude u 2021. godini. 17. Izvješće o radu Udruge branitelja i invalida Domovinskog rata liječenih od PTSP-a Grude u 2021. godini. 18. Izvješće o radu Udruge dragovoljaca i veterana Domovinskog rata General Blago Zadro Grude u 2021. godini. 19. Izvješće o radu HVIDRE Grude u 2021. godini. 20. Izvješće o radu Dragovoljnog vatrogasnog društva Gorca u 2021. godini. 21. Izvješće o radu Srednje škole Antuna Branka Šimića Grude u 2021. godini. 22. Izvješće o radu Glazbene škole Grude u 2021. godini. 23. Izvješće o radu Osnovne škole Ruđera Boškovića Grude u 2021. godini. 24. Izvješće o radu Osnovne škole Fra Stipana Vrlića Sovići u 2021. godini. 25. Izvješće o radu Osnovne škole Antuna Branka i Stanislava Šimića Drinovci u 2021. godini. 26. Izvješće o radu Crvenog križa Grude u 2021. godini. Imamo li prijedloga za izmjenu i dopunu dnevnog reda? Vijećnik Nedjeljko Pančić. Pozdravljam sve nazočne. Znači, imam prijedlog točke dnevnog reda, dopuna. Prije toga imao bi jednu primjedbu na mjesto održavanja sjednica ponovo. S obzirom da je pandemija koronavirusa popustila mjere ublažene... Molim vas, dopunu dnevnog reda. Prijedlog točke dnevnog reda. Znači, predlažem točku dnevnog reda, rasprava o sigurnosno-ekonomskoj situaciji općini Grude. Situacija u okruženju, pa tako i općini Grude, je više nego ozbiljna i traži neka hitna rješenja i planove. Znači, tiče se situacije rata u Ukrajini i posljedica na cijene naftnih derivata,
plina, hrane i ostalih potrepština. Znači, cijene ne rastu, nego divljaju. S time mi svi u općini Grude imamo za posljedicu siromašanje stanovništva. Moramo stanovnicima općine Grude reći čime općina Grude raspolaže, vezano za organizacije, civilne zaštite, komunalne opremljenosti, pitanje skloništa, zaliha hrane, vode itd. i planovi za ne daj Bože krizne situacije. Ali više o samoj točci u raspravi. Hvala. Hvala vijećniku Nedjeljku Pančiću. Prijedlog za dopunu dnevnog reda vijećnika Nedjeljka Pančića dajem na glasovanje. Tko je za? Protiv? Suzdržan? Potvrđujem da je prijedlog za dopunu dnevnog reda odbijen uz 3 glasa za, 3 suzdržana i 17 protiv. Imamo li još prijedloga za izmjenu i dopunu dnevnog reda? Vijećnik Tomislav Bandić. Zahvaljujem i pozdravljam sve prisutne kao i one koje nas prate putem video veze. U ime Kluba zastupnika Hrvatske republikanske stranke predlažem dopunu dnevnog reda jednom točkom. Rasprava o usvajanju pravilnika o prijemu volontera u općini Grude. Pravilnik bi se zvao Na lijepe oči. Prije nešto više od 2 mjeseca općina Grude je raspisala natječaj za prijem volontera. Nakon toga je odabrana i rang lista kandidata koji zadovoljavaju kriterije. I onih koji ne zadovoljavaju kriterije, ali eto, njih primamo na nekih 6 mjeseci. U općinama u kojima se radi po zakonu, sve navedeno treba biti definirano pravilnikom, kojeg općina Grude nema. A nema ga zato što načelnik nepotistički odlučuje o prijemu kandidata. Sada moram kritizirati pomoćnike načelnika i samog načelnika. Ne zbog nepotizma. To za mene u ovoj općini nije nikakva novost, nego zbog neinformiranosti. U našoj državi može se ozakoniti nepotizam na jednostavan način kako je to uradila naša županija. Evo kako. Usvojite pravilnik u kojem diploma s maksimalnim prosjekom od 5.0, za koju najbolji učenik ide na fakultet 5 godina, vrijedi 15 bodova. A intervju od 3 minute na kojem vas ispitivaju ugledni članovi HDZ-a vrijedi 30 bodova. I onda fino bodujete onako kako vama to odgovara. Evo, po uzoru na županiju mi vam predlažemo sličan pravilnik da možete po zakonu nepotistički uhljebljavati, a ne protuzakonito kao do sada. Neke smo stavke dodali, tako da vam i olakšamo. Pa recimo, boduje se dodatno ako je kandidat općinski vijećnik ili općinska vijećnica, koja se netom prije rezultata iščlani iz vlastite stranke, prevari birače i godinu dana vas istinski podržava sa zatvorenim ustima i rukom u zraku kada to vama odgovara. Ima još zanimljivih članaka, svi ste dobili materijale, pa eto, imali ste i priliku iščitati. Dakle, ovim pravilnikom bi zakonski definirali nepotizam koji načelnik provodi u općini Grude u kontinuiranom procesu uhljebljavanja naše vladajuće stranke. Hvala. Hvala vijećniku Tomislavu Bandiću. Dopunu dnevnog reda, rasprava o usvajanju pravilnika o prijemu volontera općini Grude kao dopuna HRS-a dajem na glasovanje. Tko je za? Protiv? Suzdržan? Potvrđujem da je prijedlog odbijen uz 3 glasa za, 3 suzdržana i 17 protiv. Imamo li još prijedloga za izmjenu i dopunu dnevnog reda? Koliko vidim, nema. Dnevni red koji je usvojen na kolegiju i koji sam malo prije pročitala, dnevni red od 26 točaka, dajem na glasovanje. Tko je za ovakav dnevni red? Protiv? Suzdržan? Potvrđujem da smo usvojili ovakav dnevni red uz 20 glasova za i 3 protiv.
Prelazimo na dnevni red. Prva točka, izvadi zapisnika sa 10. sjednice općinskog vijeća Grude. Imamo li primjedbi na zapisnik? Vijećnik Ivan Pančić. Evo, poštovana prijesednice, tajniče, načelniče, pomoćnici, zamjenici, kolege i kolegica, vijećnici i svi vi koji nas pratite putem medija. Što se tiče zapisnika sa 10. sjednice, čitajući svoja pitanja, ja zaista nisam zadovoljan kako je to interpretirano. U budućnosti, znači, nije nikakav problem da ja pošaljem svoje pitanje koje sam istrkao kući i vi samo uradite copy-paste, jer kontekst mi nije dobar. I što se tiče odgovora u tim pitanjima, na primjer, ne bi bilo loše kad sam pitao, znači, za nabavku vozila, da je načelnik rekao da svi mi ovdje vijećnici, bar većina, vozimo skuplji auto od 35.000 maraka, to jest od jedne nove Dacia Dustera. To nema u zapisniku. Pa bi volio da svakako mogu, znači, svoju zadnju primjedbu, da se prošli, znači, zapisnik stavi u točku dnevnog reda, kako bi ja mogao provjeriti jeste li vi ispravili ono što sam ja rekao, znači, na zadnjoj sjednici. Kužite? Znači, predzadnji zapisnik. Mislim da bi to trebalo biti neka točka, ali evo kako već. Vi, kolega, očito niste dobro pratili. Zapisnik je usvojen bez primjedbi, bez vaših primjedbi, zadnji zapisnik. Na zadnjoj sjednici vijeća. Što se tiče ove današnje primjedbe, ovo izvodi zapisnika. Kompletan zapisnik možete dobiti u službama stručnog vijeća. Imamo li još primjedbi na zapisnik sa 10. sjednice? Koliko vidim, nema. Izvodi zapisnika sa 10. sjednice dajem na glasovanje. Tko je za ovakav zapisnik? Protiv? Suzdržan? Potvrđujem da smo usvojili zapisnik sa 10. sjednice uz 20 glasova za, 2 protiv i 1 suzdržan. Time zatvaram prvu točku dnevnog reda i prelazimo na drugu vijećnička pitanja. Dame i gospodo vijećnici, izvolite. Vijećnik Ivan Lukenda. Lijep pozdrav svima. Poštovana predsjednice općinskog vijeća, poštovani načelniče, poštovane kolegice i kolege, moje nije pitanje, nego primjedba jedna. Može mi na ovo odgovoriti možda šef ureda načelnika Josip. Tabla Tihaljna. Kad idete iz Drinovaca prema Tihaljni, stoji poslije Jakšenice, znači skretanje za Lukende. To je duboko otišlo u Tihaljnu, znači Tihaljna počinje negdje iz Glavaševe gomile. To je otišla, znači 2 kilometra smo ušli u Tihaljnu. Ako se može to nekako izmjesti, da vidite sa županijskim cestama ili koji je već zadužen za to. S druge strane, isto tako, kad idete od Peć Mlina, može se i tamo postaviti, kad dolaze turisti, neka tablica Tihaljna, čisto da ljudi znadu gdje su. Drugo pitanje, možda za načelnika, evo ide rotor kako ide, dobro je, pohvaljujem sve. Sad me samo zanima da li postoji mogućnost da se sad spojim na ovu južnu zaobilaznicu, jer nam je ostalo nekih par stotina metara, pa da to na nešto sada izgleda. Hvala. Hvala vijećniku Lukendi. Imamo li još pitanja? Vijećnik Nedjeljko Pančić. Hvala. Znači, prvo pitanje. Zašto naše mjesne zajednice nisu u obavezi dostavljati izvješća općinskom vijeću Grude? Drugo pitanje. Koliko u općini Grude imamo OPG-a, odnosno registriranih obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava i obrta? I koliko po toj osnovi imamo zaposlenih? Hvala. Hvala vijećniku Nedjeljku Pančiću, koji se još javljao za vijećnička pitanja. Vijećnik Tomislav Bandić. Zahvaljujem. Dakle, imam dva pitanja, oba su pitanja za načelnika.
U 11. mjesecu 2021. godine usvojene su dopune Zakona o izdvajanju i usmjeravanju dijela prihoda poduzeća ostvarenog korištenjem hidroakumulacijskih objekata. Mi smo prošlih godina u prosjeku uprihodovali oko, mislim, uzeo sam zadnjih nekih par godina, prihodovali oko 550.000 maraka od rente za peć mline. Budući da su do sada prihodi ovisili o količini proizvedene energije ili korištenju vode, moje pitanje za načelnika glasi: jeste li radili analizu koliko bi se na osnovu poplavljenih površina u općini Grude po navedenom zakonu s usvojenim dopunama moglo uprihodovati novca? Drugo pitanje. Prije lokalnih izbora javnost obećali kako će Imotsko-Bekijsko polje postati centar poljoprivredne proizvodnje. Pitanje se samo od sebe nameće, hoćemo li taj projekt čekati kao južnu obilaznicu ili će ipak biti realizacija nešto prije. Hvala. Hvala vijećniku Tomislavu Bandiću. Vijećnik Vlado Rašić. Poštovane kolegice i kolege vijećnici, poštovana predsjednica općinskog vijeća, poštovani gospodine načelniče, pomoćnici, mediji, gosti i svi ostali. Ja bih postavio jedno pitanje i možda dao jednu informaciju. Pitanje bi se odnosilo za, recimo, za načelnika ili nekog njegovih pomoćnika. Da li ćemo moći u ovoj godini računati za ove nasipe, za lokalne i nerazvrstane ceste i da li se iz tog dijela proračuna može odvojiti određen, recimo, dio nasipa za lokalna groblja, odnosno za njihove parkinge, da se to poravna. Jednu informaciju, evo napokon u Tihaljni 1 se radi izlaganje zemljišnih knjiga i dečki iz katastra su nam bili zauzeti geometri dosta, pa ali smo uspjeli neki dan napraviti ovu situaciju oko mosta u Donjim Zasjedama. Evo samo informacija, znači smo to odradili, da je upućeno na idejni projekat, pa ako Bog da, da možda već u ovoj godini počnemo polako neku realizaciju. Hvala. Imali ste jedno pitanje ili dva? U redu. Hvala, vijećnik Ivan Pančić. Zahvaljujem. Ja imam dva vijećka pitanja. Prvo vijećko pitanje vezano je za, evo, ovo može odgovoriti načelnik, ne onaj, a i ravnatelji, mislim, nema i sad trenutno tu, ali nadam se da će čuti ovo pitanje. Znači, vječko pitanje vezano za osnovne i srednju školu u općini Grude. Prema trenutnim saznanjima, niti jedna osnovna škola nema psihologa. Pitanje koje se postavlja je zašto niti jedna škola u općini Grude nema psihologa. Što se radi po tom pitanju? Je li se išta radi? Razlog zašto postavljam to pitanje je incident koji se dogodio, a vezan je uz vršnjačko nasilje. Psiholog je u pravilu jedina stručna osoba koja svojim djelovanjem može spriječiti vršnjačko nasilje, a u slučaju da se ono ipak dogodi, svojim djelovanjem maksimalno smanjiti nastalu štetu i psihološke posljedice i osigurati dalji nesmetan razvoj, napredak i suživot između vršnjaka. Škole u našem okruženju imaju psihologa. Zašto grudska djeca, znači, nemaju psihologa? To je moje pitanje. Mora odgovor načelnik, mogu ravnatelj. I drugo pitanje. Prije pola godine donešena je odluka o otvaranju podružnice dječji vrtić Grude u Drinovcima. Pošto su zaposlene dvije djelatnice i prošlo je dosta vremena, zanima nas kad se može očekivati realizacija projekta i u kojoj trenutnoj fazi je taj projekt. Hvala. Hvala vijećniku Ivanu Pančiću. Imamo li još vijećničkih pitanja? Koliko vidi nema, i zamolio bih gospodina načelnika Ljubu Grizalja da odgovori na postavljena pitanja. Hvala lijepa. Evo na početku 11. sjednice općinskog vijeća. Ja vas sve skupa pozdravljam, gospođo predsjednice općinskog vijeća, gospođe i gospodo vijećnici, svi vi gosti, mediji i ostali moji suradnici, pomoćnici i predstavnici stručnih, članovi stručnih službe općinskog vijeća. Evo, veliki pozdrav svima. Ja sam bilježio uredno šta su vijećnici pisali. Pokušat ću koncizno i kratko odgovoriti. Prvi vijećnik
Ivan Lukenda. Jedno pitanje je bilo kao nešto za šefa ureda, ali s obzirom da su vezana za promet, oba pitanja, evo, ja ću odgovoriti. Dakle, oznaka mjesta Tihaljina iz smjera Drinovaca, upalo i meni u oči, to je odavno tako stoji. Nekad je jedan ovako Tihaljčan puno o tome govorio, ne znam zašto je to tako, ja mogu vidjeti s javnim, sami ste rekli, javno poduzeće Ceste Županije Zapadno-Hercegovačke je upravitelj ove ceste, oni su nadležni za oznake. Mi smo, i kad su neke naše oznake u pitanju koje smo postavljali, morali tražiti njihovu suglasnost. Na primjer, kad smo radili od turističke oznake za avanturistički park, tražili smo suglasnost javne ustanove Ceste Županije Zapadno-Hercegovačke, možemo intervenirati, vidjeti zašto je to tako, zašto je iza Jakšenice dio, točno je da je dio naselja, dio mjesne zajednice Tihaljina izvan obuhvata ove ploče. Evo, ja ću preuzeti obvezu to uraditi. Pitanje rotora, spoj, znači puno je oko ovoga bilo komentara raznoraznih u proteklim puno godina i puno vremena, i od trenutka kad je rotor isprojektiran, kad je rađena eksproprijacija, kad su počeli radovi, dakle sve je objavljeno do sad puno puta, jako puno puta, pa i nedavno kad su radovi postali do kraja vidljivi, kad se vidjelo da su glavni konstrukcijski radovi, betonski radovi, zemljani radovi, instalacije i slično završeno, ovoga u dobra doba, i kad je prvi sloj asfalta postavljen, to je objavljeno, i u onom obrazloženju ako ste vidjeli iz općine Grude ste informirani točno i precizno oko toga šta je urađeno, do koje faze je urađeno, šta se namjerava uraditi u budućnosti. Ja ću još jednom ponoviti, dakle, ova faza će se okončati u idućih 30 dana otprilike, sve ovisi o vremenu, a ona još obuhvaća, znači to je dio projekta koji je ugovoren i obveza je izvođača radova da to završi. Elektroinstalacije, javna rasvjeta, pitanje nogostupa, oblaganja, pitanje još nekih betonskih radova sitnih i pitanje polaganja trećeg sloja asfalta i nekih šahta je pitanje koje se treba u idući mjesec dana završiti, tako da bi se ova cijela priča oko ove faze koja je ugovorena sada završila. Vidjeli ste, i o tom sam govorio, da je posao izvlaštenja privatnih vlasnika parcela u cijelosti završen i na jednu i na drugu stranu, i u smjeru Gruda i u smjeru Ljubuškoga, po 250 ne znam koliko metara. Dakle, istekli su se uvjeti da se radovi nastave dalje. Za smjer Grude je osigurano u rebalansu plana javnog poduzeća Ceste Federacije Bosne i Hercegovine dovoljno novaca da se radovi u smjeru Gruda nastave, znači plan za 2021. godinu. Očekuje se ovih dana raspisivanje javnog poziva, dakle dok se ova faza završi, znači u idući mjesec dana trebala bi se provesti natječajna dokumentacija i taj plan realizirati i završiti u idućem vremenu i ova faza spoja prema onom nezavršenom dijelu obilaznice, odnosno u smjeru Gruda. Drugi smjer prema Ljubuškome, za koji je također završena, malo prije sam rekao, izvlaštenje, je smjer koji je uvršten u plan javnog poduzeća Ceste Federacije Bosne i Hercegovine za 2022. godinu. Vi ste upoznati iz medija prije zadnjih dana da je proračun Federacije Bosne i Hercegovine u procedurama u domovima, u zastupničkom domu i u Domu naroda, da je u jednom domu već i usvojen i ne znam je li u drugom domu, uglavnom bit će usvojen ovih dana. Danas je valjda zadnji dan, da je federacija do danas bila na privremenom financiranju. Slijedom toga su i sva planovi svih javnih ustanova, javnih poduzeća i tako dalje, sve ono što je vezano za federaciju, pa i ministarstava, negdje na stand-by, na čekanju da se završi proračun Federacije Bosne i Hercegovine. Kad se završi proračun federacije, planovi idu na vladu, na usvajanje. U planu, koliko je meni poznato i koliko sam informiran od uprave, od gospodina Ljube Pravdića, predsjednika uprave, odnosno direktora javnog poduzeća Ceste Federacije Bosne i Hercegovine, naša istočni ili jugoistočni krak naše obilaznice u smjeru Ljubuškoga, nekih, opet ću napomenuti, treći 300-tinjak metara ili nešto malo manje, je u tom planu. Kad će doći na red izvršenje
toga projekta, znači plan 22. Vidite u ovoj državi u kojoj živimo da tek sada realiziramo planove iz 2021. godine, ovoga što je čak i dobro, ima ih i na nekim drugim dionicama iz ranijih godina, ima ih i 17. 18. i slično. Ovoga, kad su u pitanju ceste federacije, odnosno magistralne ceste u ovom slučaju. Ja očekujem da ovaj proces neće stati, a zašto sam uvjeren? Uvjeren sam zato što smo u ovom sazivu vijeća obnovili javni interes na području, na lokalitetu Jamina i ovom još jednom dijelu ovdje koji nije ispod Gruda, završeno izvlaštenje. Neki dan smo dobili informaciju iz javnog poduzeća Ceste Federacije da je data ovlaštenje, to jest punomoć njihovom pravniku koji radi na izvlaštenju na sjevernoj obilaznici i koji je radio skupa s našim ljudima na ispovjerenstvom i s našim operativcima na izvlaštenju rotora s lijeve i s desne strane, da je dobio ovlaštenje da se nastavi raditi izvlaštenje i na dijelu prema Jaminama. Tako da, kako sam i svečano sjednice općinskog vijeća 18. studenog prošle godine rekao, očekujem i vjerujem da će radovi na našim obilaznicama ići u kontinuitetu ovom dinamikom otprilike kako sam i rekao. Ono što ja mogu reći, da još jednom ponoviti svima vama, ono što ovisi o nama, što ovisi o općinskoj administraciji, o vama vijećnicima, odnosno o ovom općinskom vijeću i općinskoj administraciji koja provodi odluke izvršnog vijeća, sigurno će biti realizirano. Ono što ovisi o drugima, bit će realizirano sukladno dinamici koja bude moguća, odnosno kakvu dinamiku budu imali oni koji su, na koje smo mi upućeni lobirati, moliti. Svi su, koji mogu pomoći u realizaciji toga su dobro došli, svačiju pomoć prihvaćamo, ko god ima utjecaja može lobirati, zalagati se, dobro je došao da ovi naši projekti idu. Dakle, sjeverna, također iskoristit ću priliku u ovom pitanju kazati nekoliko, jednu misao ili jednu rečenicu samo o sjevernoj obilaznici, dakle o izvlaštenju na sjevernoj obilaznici od planiranih 90.000 ili od obuhvata elaborata o eksproprijaciji 90.000 kvadratnih metara zemljišta, preko 70.000 kvadrata do sada je izvlašteno i većina toga plaćena mještanima. Znači nekih 20.000 kvadrata još je ostalo neizvlaštenoga na sjevernoj obilaznici. Mi smo očekivali i vjerovali da će to biti tako, da će biti moguće faznu dozvolu dobiti, faznu građevinsku dozvolu izdati na 2/3 završene eksproprijacije. Međutim, prema pravilima, strogim pravilima Evropske investicijske banke i Evropske banke za obnovu razvoja, odnosno izvora financiranja ove ceste, mora se čekati kompletno izvlaštenje, dakle izdavanje građevinske dozvole, raspisivanje natječaja će ići tek nakon kompletnog izvlaštenja. Evo, o cestama toliko. Nedjeljko Pandžić, dva pitanja, nisu adresirana nikome, ja ću pokušati odgovoriti, pa ako ne bude Nedjeljko zadovoljan, možemo to sjesti pa u službama još vidjeti. Mjesne zajednice, zašto nisu obvezne podnositi godišnja izvješća ovom općinskom vijeću? Ja bit ću iskren, ću prepustiti to stručnim službama općinskog vijeća da o tome kažu. Šta imaju u principu reći, ja mislim da podnose, mjesne zajednice su dio strukture po statutu, dio strukture općine Grude, dakle i nisam siguran pravno kako je to uređeno, neka stručne službe o tome kažu, koliko imamo OPG-ova registriranih i koliki je broj zaposlenih. Na ovo pitanje, koliko imamo OPG-ova, što se tiče OPG-ova, pravna kategorija OPG-a uopće ne postoji. Dakle, kod nas nemamo takvu, ali imamo po zakonu o obrtu i srodnim djelatnostima postoji mogućnost da se u poljoprivredi registriraju kao srodne djelatnosti obrtima. Pa otprilike, ako ste na to mislili, od ukupnog broja 250-ak, ja mislim, evo, neka me ispravi pomoćnik za gospodarstvo, od 250-ak različitih obrta koji su registrirani od uslužnih djelatnosti do nekih proizvodnih i sličnih djelatnosti prerađivačkih, ja mislim da je negdje 60-ak otprilike ukupno, a sa ažuriranim podacima nema niti 40, 35, čini mi se tako. Znači ukupno u registru ih ima preko 60, a oko 30-ak i nešto je onih koji su ažurirali svoje dokumente, a vezano je za ured gospodarstva, odnosno referat koji pokriva ovo područje.
koliki je broj zaposlenih. Tu vam je bilo dosta toga na to pitanje, kako bih rekao, to je dosta promjenjivo, zato što jedan dio tih ljudi je registrirao obrte, srodne djelatnosti, srodne obrtu, a u ovom slučaju poljoprivredne, zbog određenih programa i poticajnog zapošljavanja invalida i slično, tako da tu vam ima ovoga popriličan broj tih neaktivnih, zato je ovih 60, je neki od njih su radili to kao dopunsku djelatnost, neki su to radili kao osnovnu djelatnost, neki nisu nikako to aktivirali, ne više od ovog ukupnog broja, ne više od 35 njih. Znači u prosjeku za svi obrti na području, registrirani na području naše općine, zapošljavaju 1,3 ili 1,4 otprilike u prosjeku radnika po obrtu, što znači da je i u ovom dijelu slična situacija, ili je radnik po obrtu ili mrvu više od jednog radnika po obrtu. Vijećnik Tomislav Bandić, za precizne detalje, evo ja predlažem da se u registru naših obrtnika gore kod referentice gospođe Lukende ili u pomoćnika općinskog načelnika gospodina Mile Peća precizno i detaljno informirate. Vijećnik Tomislav Bandić, 11. mjesec 2021. godine, zakon o potopljenim područjima i tako dalje, kako se on zvao, to je jedan zakon koji je bio usko orijentiran i usko određena, vezano je za Buško jezero. Dakle, taj zakon s nama nije imao nikakve izravne veze. Naša hidroakumulacija je hidroakumulacija koja je izuzetno mala. Ona je za dnevno izravnanje, znači za 24 sata njezinog rada, za dnevno izravnanje hidroelektrane, svega 800.000 kubika. Prema tome, ovoga potopljenog područja, znači kompletno potopljeno područje je izvlašteno u korist Elektroprivrede. Elektroprivreda je vlasnik kompletne površine. Ako ste mislili na područje plavljenja, to je neka druga priča, neka druga tema. Znači, područje plavljenja je nešto što s ovim nikakve izravne veze nema. Tako, niti smo takve kalkulacije radili, niti smo 1500 maraka za mjesec kad ne radi po hektaru. Dakle, to je, možete misliti koliko je na ovoliku površinu. Drugo pitanje vijećnika Tomislava Bandića. Centar, moje izjave, navodne izjave o Imotsko-Begijskom polju kao centru poljoprivredne proizvodnje, i ja sam to zapazio, svoje izjave koje nisam izrekao. Dakle, neko je u naslovu, točno je to da je neko u naslovu jednog članka, kad smo predstavljali projekt Imotsko-Begijskog polja, koji je bio dokumentacijske prirode, izrada jednog dokumenta, neko jednu izjavu, odnosno izvukao naslov kako je načelnik izjavio da će biti centar, niti je to nikad načelnik objavio, niti je realno, čak šta više, moje izjave su išle u suprotnom pravcu, ali ja sam izjavio sljedeće, da na tome treba raditi i da se ja nikad neću umoriti pripremajući uvjete za poljoprivrednu proizvodnju u smislu poboljšanja situacije u zemljišno-knjižnim, pa je neko danas ovdje spomenuo nešto, katastarska općina Tihaljina i ove katastarske općine gdje se danas radi izjednačavanje, gdje se radi izlaganje i harmonizacija, harmonizacija ovih evidencija u katastru i u gruntovnici. To je jedan smjer. Drugi smjer je da smo uradili projektnu dokumentaciju vezanu za komasacije 200 ili 300 hektara, nemam kod sebe podatak, znači na najplodnijem dijelu od sredine našega polja dolje prema rijeci Matici, i da je u planu, u dokumentu koji će biti predstavljen, trebao je biti prošle godine predstavljen, pa Federalna geodetska uprava sve skupa odgodila za ovo postpandemijsko vrijeme, biti predstavljen javno ovdje u ovom općinskom vijeću, gdje bi s prosječne veličine parcele od 1000 kvadrata na ovom području o kojem ovdje govorimo, znači 19.000 i nešto parcela na 2200 hektara, podigli prosjek na nekih 5 i nešto tisuća kvadrata, a samim tim onda stvorili i uvjete za izgradnju te kanalske i putne mreže, i stvorili preduvjete kasnije za jednu, ajmo reći, mogli bi je možda nazvati komercijalnu komasaciju, dakle situaciju da ljudi nakon toga sami rade okrupnjavanje, same okrupnjavanje već dodijeljenih parcela.
To je ono što ja mogu reći o općinskim planovima kad je u pitanju proizvodnja hrane. Istina je i to sam također govorio, da svako ozbiljno društvo, svaka ozbiljna zajednica treba učiniti sve da proizvede dovoljno hrane, ako je ikako moguće, za svoje članove. To jesu moje izjave, ovoga i točno ponavljao sam i bezbroj puta. Što je neko izvukao u naslov ili nad naslov, naslovi su uvijek urednička stvar urednika, prema tome ovoga. Bilo bi dobro da smo mi centar poljoprivredne proizvodnje, hoćemo li kad biti, općina će u tom pogledu stvarati uvjete. Stvarati uvjete da to tako bude. Vijećnik Vlado Rašić, nasipe za lokalne ceste i groblja je nekako uvezao. Ja ne bi ovo povezivao, dakle mi svako groblje, preko 45 grobalja je aktivno na području naše općine. Ovoga, nijedno koje se obratilo, odnosno mjesna zajednica koja se obratila za uređenje, proširenje i slično, u proteklim godinama nije ostao zahtjev, nije da nije ostao odbijen. Iz jedne stavke sudjelovanje u projektima, prije svega misli se na lokalnim projektima, uvijek možemo to pogurati. Održavanje lokalnih cesta i proširenje grobalja i njihovih parkinga ne bi uvezivao. Prema tome, svako groblje, neka mjesna zajednica vidi šta u tom smislu. Sjetit ćete se da smo to i radili u proteklom vremenu i na ovom području Tihanje. Gledam predsjednika mjesne zajednice i vas koji dolazite iz tog dijela ovoga naše općine, da smo i tamo radili, proširivali ovoga pođući od ovoga ovom cestom od Cervoga do Oca dolje, pa ćete vidjeti da je tamo dosta toga se u proteklom vremenu radilo. Gdje god vi mislite da treba, iskoordinirate s mjesnom zajednicom, kandidiranje, općina će podržati. Drugo je bila konstatacija, dakle mogu na ovu konstataciju samo nadopuniti da je projektant koji je na neki način usmeno do duše dobio projektni zadatak na temelju ove geodezije i da se na onim postojećim kovačima koji su široke oko 4 metra isprojektira takav jedan most koji ne bi smili da konstrukcijski može izdržati taj promet, minimalni promet jednog traktora ili jednog vozila, da ne pravimo sad nekakav most ovoga na području gdje je zapravo pitanje koliko imamo prometa. Još ću jednom ponoviti da i sugerirati i ukazati i mjesnoj zajednici na situaciju da nisam siguran da sa sjeverne strane imamo riješeno pitanje prilaznih putova, da se tu u tom pogledu povedete određenu aktivnost. Ako imovinsko pravni odnosi su zapreka, da tako je na sjevernu stranu gore prema spojici prema lokalnoj cesti. Ako je riješeno, još bolje, ako nije, pogledajte još jednom da ne bi sutra napravili most koji neće imati, pa ćete, onda će optužit će me ovi moji dragi komentatori, odnosno kako pravim opet most za put za nigdje. Eto ga, dobro. Evo, moja sugestija. Vijećnik Ivan Pandžić, prvo pitanje, osnovna srednja škola, pitanje psihologa u školama. Ja ću ovdje sam reći sljedeće, odgovornost općine Grude kao osnivača naših osnovnoškolskih ustanova je isključivo i jedino za materijalne troškove osnovnih škola. Ministarstvo obrazovanja, kulture i športa naše županije je ono koje je odgovorno, koje provodi prema Ustavu županije Zapadno-Hercegovačka i prema federalnom ustavu koje provodi obrazovnu politiku. Prema tome ja ovo pitanje mogu postaviti nadležnima u ministarstvu, a onda eventualno na nekoj od sljedećih sjednica prenijeti vama taj odgovor kad su pitanje psiholozi. To je sve što mogu o tome reći. Odluka o dječjem vrtiću u Drinovcima, odluka o formiranju poslovnice dječjeg vrtića ili podružnice dječjeg vrtića je točno, ona je donesena prošle godine, negdje čini mi se u 11. ili 12. mjesecu u ovom općinskom vijeću. Određeni, recimo idejni projekt, recimo to tako, je napravljen, prizemlju na katu, dvije učionice na prizemlju, gore nešto na katu. Vijećnica Zucić je na tome dosta radila. Ono što je ostalo na vrtiću da provede anketu u Drinovcima, ja povratnu informaciju nisam dobio, dakle nije do mene došla. Kakav je rezultat te ankete među roditeljima, imamo li interese ili nemamo, općina će prostorije bez obzira na to urediti, one će nekome ili nečemu služiti, služit će školu ili produženom boravku ili nečem drugome. Ukoliko ankete pokažu da nemamo interesa dolje, ukoliko ankete pokažu da imamo interesa, onda ćemo u tom smjeru dalje ići i motivirati naš vrtić. Ja očekujem
ovdje nema moga suradnika Srećka za društvene djelatnosti, obrazovnu strukturu, pa koja pokriva i predškolski odgoj, da malo vidi šta je s tim, gdje su zapele, gdje su ove ankete zapele. I ja dalje pitanja nisam zabilježio i ako sam uspio odgovoriti onako, ako su odgovori onakvi kakvi ste očekivali, meni je drago, ako nisu, ja ću dopuniti ili u ovom dijelu gdje nisam imao odgovora, ostajem u obvezi pribaviti, postaviti ovo pitanje oko psihologa, mjerodavnima i na nekoj ili vas izravno informirati o odgovoru. Gospođo predsjednice, evo to bi bilo. Hvala gospodinu načelniku. Sad bih zamolila tajnika Miljenka Pezara da nadopuni odgovor na pitanje Nediljka Pančića. Sve skupo vas pozdravljam. Jedno kratko objašnjenje u svezi rada mjesnih zajednica i podnošenje izvješća. Što se tiče mjesnih zajednica, one imaju svojstvo pravnih osoba i kao takve su samostalno u svom radu. Što se tiče reguliranja rada mjesnih zajednica, prema našem statutu, članak 92. kaže da nadzor na zakonitost rada tijela mjesne zajednice obavlja općinsko vijeće. A općinski načelnik ima pravo i obavezu predložiti općinsko vijeće da raspusti vijeće mjesne zajednice, odnosno razriješi predsjednika vijeća mjesne zajednice ako u svom radu opetovano krše statut mjesne zajednice i ne izvršavaju povjerene poslove. Inače, predsjednik mjesne zajednice predstavlja mjesnu zajednicu, izvršava financijski program rada i financijski plan i odgovara vijeću mjesne zajednice. Ali ne postoji nikakva zakonska zapreka da mi tražimo izvješće o radu mjesne zajednice ukoliko je to nama zanimljivo, mislim, ili vidimo tu potrebu, tako da možemo u idućem programu rada vijeće planirati to da mjesne zajednice podnose izvješće o svom radu. U redu, hvala Miljenko. Poštovani vijećnici koji ste postavljali pitanja, ima li potrebe za dodatnim objašnjenjima bilo kojeg pitanja? Vijećnik Tomislav Bandić. Evo, ja se od srca zahvaljujem načelniku na odgovorima. Vezano za prvo pitanje i poplavljene površine, jednostavno nije točno da je Elektroprivreda vlasnik svih potopljenih područja. Tako da Elektroprivreda je vlasnik dijela potopljenih područja i o tom možemo razgovarati. Koliko sam ja u zakon čitao, veličina hidroelektrane nije nije nigdje navedena koja treba biti da bi se moglo, da bi se prema tom zakonu isplaćivala sredstva. Pa ne znam kako ste tu našli poveznicu. Za drugo pitanje, vezano za polje, rekli ste kako vam je to želja i kako je dobro da narod da sami sebe kao prehranjujemo i da se nadate da ćemo u tom uspjeti. Evo, ja vam kažem, s ovom vlasti, s dinamikom komesacije koja traje već ohoho i koliko je novca uloženo, nećemo. Nećete uspjeti s ovom vlasti to nikad napraviti. Hvala. Vijećnik Ivan Pančić. Nediljko Pančić, oprosti. Hvala. Zahvaljujem načelniku na iskrenosti i otvorenosti. Ovo što se tiče mjesne zajednice, znači svih mjesnih zajednica, znači u buduće će smo dobivati izvješće, je li tako? To smo dogovorili. Treba li to glasati ili ne treba? Po programu. Dobro, u redu. A što se tiče OPG-a, registriranih obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava i zaposlenih, molio bih, ako se može, da sljedeću sjednicu da mi se dostavi u pismenom obliku koliko je zaposlenih i koliko OPG-a. Hvala. I vijećnik Vlado Rašić. Ja sam rekao da sam zadovoljan odgovorom načelnika. Ovo pitanje oko mosta, s obzirom da ste bili mene ostavili obavezu da razgovaram sa vlasnicima, ja sam te razgovore obavio. Na obe strane je dogovoreno načelno da nema nikakvih problema. Izradom novog idejnog projekta ćemo ići u potpisivanje, znači izjave. Složili su se, znači, vlasnici da će potpisati izjavu da bude onako kako je u projektu navedeno, da se tako, znači, projekat i završi. Tako da, evo, radit ćemo na tome punom paru. Hvala lijepo. Hvala vijećniku Rašiću. Zamolila bi načelnika da se još jedno elaborira na pitanje Tomislava Bandića. Dakle,
svak naravno ima pravo na interpretaciju ovoga i za govornice reći ono što misli, pa može se to poklapati s činjenicama i s faktima, a može i ne poklapati. Dakle, ovo oko hidroakumulacije potpuno jasno stoji, izvlaštenje završeno, Elektroprivreda otkupila zemljište, napravila akumulaciju, ja stvarno ne znam šta bi vam ja tu dalje rekao. Što se tiče vašeg subjektivnog mišljenja, hoće li narod proizvoditi hranu za svoje potrebe ili neće proizvoditi za hranu, ja ću još jednom ponoviti da bi odgovorna zajednica trebala voditi računa i biti vođena na način da sama sebi proizvede minimalne količine, odnosno nužne količine, potrebne količine hrane. I ova općinska administracija i ovo općinsko vijeće će sigurno poduzeti sve što je u njegovoj području odgovornosti da uradi svaku pripremu, da stvori uvjete da se ta hrana može proizvoditi. Hoće li se ona proizvoditi ili neće, niti će općinski načelnik, niti predsjednica općinskog vijeća ovoga biti odgovorni ako neko ne želi. Ali projekt komasacije, ja ću vas još jednom podsjetiti da je u protekle 3 godine preko 40 km ili 30 nešto km kanala očišćeno. Prošetajte, vidite, ima vas ovdje iz Drinovaca, vidite koji su kanali u polju očišćeni, šta je to općinska administracija, zahvaljujući zalaganju, lobiranju, osmišljenim projektima, između ostaloga i s Ministarstvom poljoprivrede Federacije Bosne i Hercegovine, s Ministarstvom gospodarstva naše županije u jednom programu koji se zove IFAD. Program realizirala značajne projekte i značajna sredstva u proteklim godinama. Gruski poduzetnici su izvodili, 2 gruska poduzetnika su izvodili radove na čišćenju kanala dolje. Dakle, ostvarili smo višestruki benefit, s jedne strane uredili određeni broj poljskih kanala, uz njih omogućili, između ostaloga, poljske putove, recimo to tako, a s druge strane stvorili preduvjete da naši poduzetnici mogu određene građevinske radove na tom području raditi i ostvariti za sebe i za ukupnu zajednicu i tu korist. Dakle, nisu ti novci potrošeni negdje otišli u čistu potrošnju, nego su uistinu potrošeni investiciju, kompletno su radili naši ljudi. Dakle, subjektivno je pravo vaše, vijećniče Baniću, da mislite i da vjerujete da nećemo uspjeti. Ja vjerujem da ćemo uspjeti ovoga i nema ni jednoga razloga da većina vas ne vjeruje. Svako iskustvo koje imamo kad su u pitanju projekti koje mi vodimo temeljem odluka ovog općinskog vijeća i temeljem operativnih odluka kod samog vođenja ili operativnih postupaka kod samog vođenja projekata, jasno je i vidljivo je da svi projekti nailaze na svoju realizaciju, pogotovo oni koji su isključivo u našoj ovlasti, tako da i stvaranje uvjeta za poljoprivrednu proizvodnju u Imotsko-Bekijskom polju je zadaća koju smo mi ozbiljno prihvatili, ozbiljno radimo, puno ozbiljniji ljudi od nekih koji se misle da su ozbiljni, kao što su odgovorni ljudi u Federalnoj geodetskoj upravi. Projektanti koji rade na projektu komasacije su potpuno drugačije mišljenje. Imali, uskoro ćete biti u prilici imati javni uvid u projekt komasacije na 2000, ponavljam još jednom, 2200 hektara na najplodnijega dijela Imotsko-Bekijskog polja, gdje trenutno imamo 19.000 i nešto posjednika ovoga i prosječnu veličinu parcele jedva nešto iznad 1000 kvadratnih metara, s ciljem i željom da dobijemo otprilike pet puta okrupnimo te površine. Evo, to je moj, na neki način, osvrt na ovo ovdje rečeno, uz dužno poštovanje svakome na i poštivanje svačije slobode da misli drugačije. Hvala gospodinu načelniku. Ovim ću završiti 2. točku vijećnička pitanja i otvaram 3., a to je izvješće o radu općinskog načelnika u 2021. godini. Gospodine načelniče, izvolite. Hvala lijepa. S obzirom da ste materijal dobili, ja vjerujem da ste ga i pročitali. Ispričavam se.
Kao što je u uvodnom dijelu izvješća stoji, sve se temelji na statutu općine Grude, njegovom članku 42. ovoga, a izvješće općinskog načelnika je prema standardnom uhodanom obrascu složeno od tri cjeline. Znači izvješće o koje se temelji na izvješću mojih pomoćnika, drugi dio je ostvarenje općinskih projekata i treći dio je onaj opis ostalih aktivnosti. S obzirom da ste imali dovoljno vremena pogledati i pročitati, ja ne bi puno o ovom izvješću govorio. Često puta je, možda jednu rečenicu, samo često puta je predmet kalkulacija ili špekulacija broj zaposlenih, njihove plaće i slično. Ovoga, vidjet ćete ovdje koliko ljudi radi, 76 radnika je u prosjeku radilo u 2021. godini u općini Grude. Tu su uključeni i naši vatrogasci, i radnici na javnim radovima, i radnici u programima pomoć u kući starijim osobama. Tako da ovoga je potpuno, kako bih rekao, potpuno razvidno. Pobrojani su svi projekti koje je radila općinska, koja je općina Grude realizirala, kao i oni projekti koji se realiziraju na području općine Grude, a ne financiraju se izravno iz našega proračuna, tako da ovoga, ukoliko bude potrebno, za vrijeme rasprave mogu dati još dodatno obrazloženje. Hvala lijepa. Hvala gospodinu načelniku. Otvaram raspravu po trećom točkom dnevnog reda. Tko se javlja za riječ? Vijećnik Tomislav Bandić. Zahvaljujem se načelniku na materijalima, na obrazloženju, na izvješću. Dakle, prošle godine poprilično sam kritizirao izvješće načelnika, budući da sam mislio kako ne može biti lošije napisano. Moram priznati kako ste me demantirali. Uspjeli ste napraviti još gore izvješće nego prošle godine. Dakle, prošle godine imali smo barem navedene okvirne iznose za određene projekte. Sada nemamo ni to, već imamo grupirane iznose za različite projekte. Nažalost, moram istaknuti da nikada gore izvješće nisam pročitao. Nemam što dodati osim da ste načelniče ovaj put nadmašili sami sebe. Hvala. Vijećnik Nedjeljko Pančić. Prije osvrta na izvješće, mogu li se osvrnuti predsjednica općinskog vijeća na izjavu načelnika ovo o prenosu nekih vijesti, odnosno portala? Ne možete, ovo je treća točka dnevnog reda, izvješće. Izvješće o radu općinskog vijeća. Molim vas, držite se točke dnevnog reda. Znači, točka 3, izvješće o radu općinskog načelnika. Zanimaju me tri stvari. Znači, pod točkom općinski projekti, pod odjelom projekti školske i odgojne zdravstvene strukture, pod točkom 3 stoji stavka adaptacija sportske dvorane u osnovnoj školi Tihaljna i status projekta projekt u realizaciji. Pitanje, koje godine je započet projekt, odnosno izgradnje sportske dvorane u Tihaljini, to je broj 1. Broj 2 pitanje. Vezano za izvješće projekta izgradnje brze ceste Polog Republika Hrvatska. Moje pitanje, koje godine je započet projekt ove brze ceste i možemo li bar okvirno znati godinu završetka plana tog projekta? Točka 3. Pod točkom 3. Ostale aktivnosti. Naveli ste između ostalog posjete župama, mjesnim zajednicama i informativne sastanke s ciljem koordinacije društvenog života javnosti na području općine Grude. Možete li mi to pobliže malo objasniti o čem se tu radi? Hvala. Hvala vijećniku Nedjeljku Pančiću. Vijećnik Ivan Pančić. Prije treće točke reći samo anketarima da požure onaj sa povratnom informacijom načelniku što se tiče vrtića. Znači, treća točka. Kaže, asfaltiranje lokalnih cesta na području općine projekt realiziran. Nije jasno na osnovu čega je zaključeno da je projekt realiziran. Naime, imamo situacije, ljudi su poslali zahtjeve za asfaltiranje lokalne ceste, međutim desilo se to ne da nema asfalta, nego nema ni odgovora više od godinu dana. Saniranje udarnih rupa. Situacija je naime još apsurdnija.
Budući da se u dokumentu tvrdi kako je projekt realiziran, može li netko objasniti gdje je taj projekt? Koliko je rupa sanirano? Koliko će ove godine rupa biti sanirano i kako neko može navesti da je nešto realizirano, a mještani svaki dan prelaze preko već starih rupa? I treće, zašto se grupiraju projekti koji nemaju apsolutno nikakve veze jedan s drugim? Konkretno me zanima točan iznos novca utrošenog na izgradnju dijela regionalne ceste R421A Sovići-Sebišina, lokalitet Krenica. I točan iznos novca utrošenog na izgradnju dijela južne obilaznice Grude, izlaz Prispa, kružni tok. Hvala. Imam li još prijavljenih za raspravu? Vijećnik Ivan Lukenda. Ja neću prozivati, ja ću se zahvaliti. Na izgradnji vodovoda koji je realiziran, imamo priključaka i to je neka pozitivna priča. Projekat osnovne škole dvorane, možete ste napisati da je realiziran jer ima još par sitnica. Nije bitno kada je počet, bitno je da je završen. Jel tako? Što se tiče rasvjete, isto zahvaljujem s pomoćnikom što smo se dogovorili, isto javna rasvjeta je urađena, tako hvala što se tiče tih haljine. Hvala vijećniku Lukende. Rasprave još traje. Imamo li još prijavljenih? Vijećnik Miro Palac. Poštovani načelnice, poštovana predsjednice općinskog vijeća, kolegice i kolege, evo i vidimo i goste, sve vas skupa pozdravljam. Ova govornica služi samo za upućivanje kritika na rad načelnika. Mene su neke kolege i prijatelji sa terena zamolili da prinesem, ispašće to, ne znam kako će ko protumačiti, ali da prinesem pozdrave i načelniku i predsjednici općinskog vijeća, ali i svim službama koje djeluju i rade u općini Grude od katastra, imovinsko-pravne službe gospodarstva, zato što su za naše, od poljoprivrednika do gospodarstvenika, mali obrta, vrata otvorena i da ljudi završavaju sve te poslove, jer to sam već jednom govorio, ne da im treba 5 ili 15 dana dolaska, nego su službe na usluzi. A to je sve zahvala rada načelnika i općinskog vijeća od prije. Izići za ovu govornicu i upućivati kritike, to je nekakva vrst populizma koji za uši dobro služi. Ali kada se vidi realizacija projekata koje je odradio načelnik Ljubo Grizelj u zadnje vrijeme, ja ću ih nabrojiti samo koji moj, ja dolazim iz područja Mamića, selo Višnica. Kada se sjećam svi tih nekakvih prijašnjih vremena, ne tako davno, 10 godina, kad nije bilo ni vodovoda, ničega, ni nogostupa, ni vodovoda, ni rasvjete, a sada imamo sve to. Znači, pripadamo civiliziranom svijetu. Ne pričamo više o nekakvim rupama koje mogu par ljudi ili mjesne zajednice završiti. Pričamo o projektima kako ćemo proširiti put da bi nam se gospodarska zona sastavila sa jedne i sa druge strane od puta Širokog Brijega. Da bi sastavili taj put, da bi skratili ljudima koji putuju iz Ljubuškog prema Širokom, gdje bi bila skraćena cesta za 10 km. Ne samo kritizirati, iziđite i pokažite ovdje za ovom govornicom pohvalu. Evo sada krenuli su tu, vidim ljude kako se na terenu organiziraju. To su ljudi za primjer, ovo jedno malo selo Zagorbela koje pripada tu Dragićem. Trebamo svi vijećnici otići na teren i pogledati kako ljudi radi. Svaku subotu odrađuju tu 10-15 pomaka. A nisam ni znao, udruga se zove Udruga za razvoj lokalne infrastrukture. Znači, ljudi su se organizirali i zahvaljuju se. Par puta su mi rekli da pozovemo načelnika, ali nije to nikakvo ulizivanje. To zahvala ljudi koji ja prenosim ovdje za ovom govornicom. I ljudi se iznenade kad dobiju podršku od načelnika, od predsjednice općinskog vijeća, o službi kad su tražili nekakav dokumenat, jer ljudi se bave drugim poslovima, oni rade, obrađuju zemlju. Kad pričamo o poljoprivredi, koliko to ljudi izlazi na njive da bi obradio, posadio krumpir. Lako je za govornicom govoriti, trebamo izići na njive i raditi. Ja jedan spadam, jedan od onih koji radi i sadim duvan.
Mi imamo udrugu Ravnjak. U članovi udruge Ravnjak samo možda dvojica rade ili sade taj duvo, koji je bio prekrabeni, odradio je sve mnoge generacije i školova odavde koji su završili fakultete i doktori, poznate su osobe. I u društvenom i u političkom životu. Svi su nosili taj duvan. I to je draga priča uz vino i uz pršut. A sada smo sve to zanemarili. I sada dođemo, kritiziramo načelnika. Je li to, ko treba doći za ovu govornicu i reći? Načelnik je uradio to i to dobro. Kolega Bandić, usvaja se proračun. Nije iskoristio govornicu. Prvi put sam čuo danas da neko kritizira kolegicu vijećnicu. To nikad se nije desilo u općinskom vijeću da je neko kritizira vijećnika ili vijećnicu. Svaki ima svoj privatni život. Ne smijemo ulaziti u privatne živote, ne smijemo nastupati koja je politička opcija tu. Vi možete izabrati političku opciju koju želite, ali se na privatnom načinu života niko ne smije nikome. I kritika se tu uputi treba od predsjednice općinskog vijeća. Kolegicu moramo zaštititi. Evo, toliko. Kolega, poštovani načelniče, iskreni pozdravi od cijelih Donjih Mamića za sve podrška i projekte. Predsjednica nas. Vijećnik Vlado Rašić. Ja ću malo relaksirati situaciju. I evo, kolegu Paca ću pozvati kad bude slobodan, dođe oko pa malo krumpir i ja ga sad. Ovako, kaže u prvom razredu osnovne škole, uđete i gledate šta djeca uče. Molim, hvala, oprosti. Ja kad dođem, izvoli. Bravo, evo, kolegica je doprinula. Ja kad nešto trebam, ja dođem i kažem, molim vas, da li se može, šta se može, kako se može, znači imamo taj problem. Ako je problem riješen, ja ću se zahvaliti. Znači, bez obzira ko to ovdje bio to HDZ, HSS, HRS, HSP, znači nije mi apsolutno to bitno. Bilo koliko mi riješi problem, ja ću se zahvaliti. Mislim da bi svi trebali pristupati tako, a ne nekom napadačkom retorikom. Ja stvarno ne mogu reći, što se tiče Tihaljine, određenih projekata koje sam ja ovdje predložio, ja sam oporba, ja nisam vlast, ja sam oporba. Dosta sam, kolega Bandiću, vi imate pravo da mislite šta hoćete, ja sam znači ovdje oporba, mnoga vaša prozivanja koja su na terenu, kako su mi neka velika koalicija, nešto, od toga nema ništa. Vi to vrlo dobro znate, vi to uredno trudite se da populistički iskoristite, da oblatite kompletnu oporbu koja se nalazi u ovom općinskom vijeću, odnosno ispada ste samo vi oporba. Međutim, moji birači su mene izabrali ovdje, ja odgovaram direktno njima, ne vama. Znači, direktno svojim znači, biračima koji od mene traže rješavanje određenih problema. I ja se trudim da određene probleme koje imamo na terenu iznesem ovdje na općinskom vijeću i zamolim za rješavanje isti. Ja se, evo, iskreno moram zahvaliti. Znači rješavanje znači, sportske dvorane u Tihaljini, asfaltiranje puteva, rješavanje ovog problema oko mosta, nasipanje lokalnih puteva. Evo, znači, isto smo dobili obećanje ako se radi znači, o grobljima, određenoj pomoći grobljima, nećemo isvrstavati u jednu onaj kategoriju, znači nerazvrstanih cesta, već ćemo znači, to kao posebnu kategoriju odraditi. Ja nemam šta reći. Znači, stvarno hvala. Mi imamo u Tihaljini još jedan egzistencijalni problem od kojeg ste vi, kolega Bandiću, napravili jedan show sa onaj magaricom i frezom, ali dobro, ok, to je vaš nekakav način onaj poentiranja, svaka čast razumiju, samo vi nastavite razumiju, to je vaše pravo. U nekoj budućnosti, koliko ja znam, u razgovoru sa kolegom Lukendon iz kao predsjednikom mjesne zajednice, i to je nešto u planu znači rješavanja, možda čak i u ovoj godini da bi se trebala dobra dionica riješiti, znači ja mogu kazati stvarno, evo, hvala. Hvala vijećniku Vladi Rašiću, rasprave još traje. Vijećnik Nediljko Pandžić. Malo prije sam htio nešto reći, znači vi dopuštate drugima da pričaju ovdje šta hoće, ali tako? Ne, čovjek priča o realiziranim projektima u svojoj mjesnoj zajednici. Pa okej. Okay. Nediljko, imate li nešto po pitanju? Imam. Izvolite. Evo, sad nas se proziva, jeli mene i ostale, da mi nešto kritiziramo. Ne, mi samo tražimo
isto jednako kao ostali. Ako se Rašić hvali da se njegovi projekti svi realiziraju, moji nisu. Jeste se obratili mjesnoj zajednici? Da, mjesna zajednica je uredno predala i za asfaltiranje, i za saniranje udarnih rupa, i za sve. Godinu dana, nema odgovora, ne je sanirano. I šta ja trebam ovdje? Pa glasat ćete protiv kao i do sad. I? A s druge strane, ajmo jednu činjenicu pričati. Znači mi, znači lokalnu cestu, stanovništvo 100% u svom iznosu je napravilo. Prije nekakvih 35 godina. U tu lokalnu cestu je 2001. kad sam ja bio ovdje u općinskom vijeću, tada je sanirane udarne rupe. Od tada ni jedna. Znači 21 godina. Ja to ponavljam, znači iz dana u dan traži od mjesne zajednice pravnim tim putevim. A evo vidim, evo rezultata. I šta da ja kažem? Šta da ja kažem? Zašto sam se ovdje angažirao? Zašto? Da bi ja ovdje glasao ili kritizirao? Ne, ja tražim neke realizacije, ja tražim da budem isti kod drugi. Ako smo mi svojim novcima napravili asfalt, općina ne može da sanira udarne rupe 21 godinu. Hvala. Vijećniče Tomislav Bandić, jeste se vi još htjeli uključiti u raspravu? Ima li još prijavljenih za raspravu prije nego što načelnik odgovori? Molim vas, načelniče, da odgovorite na pitanje. Kad ste me tako lijepo zamolili, hoću vam zato što ste vi zamolili. Nije ovo, vi pitate, načelnik odgovara, ima jedna emisija svaki mjesec srijedom na radiju, a ima i ovdje vijećnička pitanja. Dakle, ovo je rasprava o izvješću o radu općinskog načelnika u 2021. godini. Dakle, i u tom smislu ću se i osvrnuti na ovo što su kolege vijećnici pretežito iz oporbe govorili, ovoga i predsjednik kluba Hrvatske demokratske zajednice, moj dragi prijatelj Miro, onako emotivno i za pohvalu, i uistinu je za pohvalu zaštititi kolege vijećnike. To smo radili u ovom općinskom vijeću, ako mi dopustite da ja malo iskočim izvan teme. Kad su bile upućivane i prijetnje po život jednom općinskom vijećniku koji, evo, za divno čudo nije bio vijećnik Hrvatske demokratske zajednice u ovome vijeću, nego nećete vjerovati SDP-a, pa ga je ovaj vijećnik SDP-a, pa ga je ovo općinsko vijeće podržalo. Nisam siguran da su to uradili svi općinski vijećnici. Tako da, evo, pohvala, bez obzira na ovo sve rečeno. Od vijećnika Tomislava Bandića, dakle, o samom konceptu izvješća, ovako izvješće se podnosi već godinama, 10 godina, meni ovo je 11. izvješće po redu. Dakle, ono je uvijek manje više modificirano o svim ovim projektima, o svem ovome što piše, bezbroj puta smo raspravili u ovom općinskom vijeću, bezbroj puta sam ja govorio javno o svakom ovome, svaki broj koji je ovdje je provjerljiv. Vaš osobni utisak ili vaš osobni dojam ili vaše mišljenje da je ovo najgore izvješće koje ste ikad u životu vidjeli je vaše osobno stajalište. Ja mu se uopće ne protivim, dakle, imate pravo potpuno na to do kraja svog života, rekao je, čini mi se, Voltaire. Ja ću se zalagati za vaše pravo na drugačije mišljenje. Dakle, tu nemamo, demokrati smo jedni i drugi, tako se makar zovemo, kao političke stranke. Što se tiče, ovdje je dosta polemike izazvale, ja ću proći onako općenito, izazvale su rasprava o prometnicama, o cestama. Ja ću vas podsjetiti, to sam puno puta u javnosti govorio, dakle, preko 300 km lokalnih i nerazvrstanih cesta na području naše općine. 320 i nešto, onako, prema jednoj analizi koja je ovih dana završena i urađena, radili su neki općinski djelatnici, snimili teren uz pomoć predsjednika mjesnih zajednica. Od toga je oko 150 km prema izvješću koje je do mene došlo, je cesta koje zadovoljavaju, koje su u zadnje vrijeme obnovljene ili zadovoljavaju, smatra se da je na njima pristojna razina asfalta. Oko 80, recimo tako, kilometara je makadamskih cesta, dakle, ima ih u samom mjestu Grude. Među tih 80, da vam sad ne nabrajam, imam tu izvješće detaljno, preko 80 km je makadamskih cesta, one su nerazvrstane, takve su kakve su. Neke od njih su čak i gradske ulice, to je tako, to je naša stvarnost i realnost. I oko 80 km, grubo govorim, oko 80 km je onih cesta koje treba rekonstruirati. Znači, pomnožite to s 3 metra širine, uglavnom su 3 metra širine, ima ih više, pa ćete dobiti koliko je to kvadratnih metara i koliko je to maraka
kad se pomnoži s cijenom obnove jednog kvadratnog metra. Vi znadete da u općinskom proračunu svake godine imamo planiran do maksimalno 1 milijuna, to je bilo 700 ili 800 tisuća maraka za cjelokupni program, i tu je odgovor na ovo, na ovo pitanje. Projekt završen, projekt nezavršen, vijećnika Nedeljka Pandžića, ovoga, tako je, pardon, to je vijećnik Ivan Pandžić, ovoga je problematizirao projekt završen, projekt nezavršen. Znači program ili projekt, nazovimo ga kako god hoćemo, možda je bolja riječ program, tu se s vama slažem, program ili plan utroška sredstava za održavanje lokalnih i nerazvrstanih cesta za 2021. godinu je u svojim kategorijama, kako tamo piše, uistinu završen. Dakle, za 2000, ovo je izvješće za 2021. godinu. Ja ne razumijem kako ste vi shvatili da je, znači, kao što je malo prije tema polje bila, da je to jedna, kako bi rekao, beskonačna ili beskrajna priča, tako su i održavanje naših cesta. Znači 300 km cesta je priča koja niti počinje 1.1. niti završava 31.12. To je posao koji se radi, za Boga, u kontinuitetu, pa razumijemo to sve. Dakle, potpuno je jasno. I ove godine nekih, čini mi se, 800 tisuća maraka da je u proračunu planirano, to će sigurno rebalansom biti i prošireno do 1 milijun maraka, ukupno bez centra Gruda, dakle bez centra Gruda, bez ovoga središnjega dijela o kojem smo nedavno govorili, će biti uloženo u rekonstrukciju, obnovu, asfaltiranje, krpljenje rupa, nasipanje i tako dalje lokalnih i nerazvrstanih cesta. Znate koliko bi trebalo za ovih 80 km? Evo, svi znademo, to je pučkoškolska, osnovnoškolska matematika, ovoga, broj kilometara puta širina puta nekoliko maraka, pa ćemo vidjeti šta ćemo dobiti. Ovoga, što se tiče komentiranja cesta koje se, ili projekata rekonstrukcija održavanja cesta koje se događaju na području naše općine, a ne financiraju se iz proračuna općine Grude. O tom je vijećnik Panić govorio, pa smo otišli od županijskih cesta do federalnih autocesta. Dakle, tu čini mi se tako jedan obuhvat. Sve to i od županijskih cesta do federalnih cesta našlo je se u ovom izvješću i lijepo piše da su to projekti koji se događaju i realiziraju na području naše općine, a ne financiraju iz općinskog proračuna. Međutim, ja vam mogu reći da je na području Krenice, dakle, na temelju projektne dokumentacije koju je uradila i platila ova općina Grude, 2 km i 500 otprilike od Blaževičkog mosta do ovoga spoja, na kraju Bobanove Drage, na kraju onog puta spoja do stare regionalne ceste, da je ova općina platila i svojih sredstava naručila projekt, predala kod prekategorizacije taj projekt županijskoj upravi za ceste, i prva dionica, prvi, koliko je ondje bilo, 400 metara, čini mi se, ili je 500 metara, je uspješno završena prošle godine. 200, 220, 250 tisuća maraka, ja ne ulazim, znači javna ustanova za ceste Županije Zapadno-Hercegovačke će izaći sa tim brojkama u svojim godišnjim izvješćima koje bude podnosila vladi Županije Zapadno-Hercegovačke, jer tako nalažu njihova pravila. Dakle, nisu oni dužni nama podnositi izvješće. Ako vas to zanima, ja mogu tražiti od kolega ovoga da i kažu koliko je utrošeno ovdje. Osim na ovu dionicu, još nešto je javna ustanova ceste Županije Zapadno-Hercegovačke investirala ili financirala na području naše općine, a to je i jedan manji zahvat na dionici Dužice-Višnica preko Ledinca i jedan manji dio od samoga od crkve, filijalne crkve Svetoga Petra gore prema Sebišini, određeni zahvati na proširenju kolnika. Što se tiče autocesta, dakle, uistinu neki vijećnici uistinu potvrđuju da su samo protiv, da imaju u sebi jedan mod, jedan sklop, jedan način ponašanja koji je definiran samo protiv. Pa tako doživljavam i ovo pitanje autocesta. Bili smo ovdje, raspravljali o studiji utjecaja na okoliš, raspravljali nedavno o nekim rješenjima kad su u pitanju tehnička rješenja u smislu prolaza, u smislu voda, u smislu, s obzirom da 20 km ove ceste se razvija ili odvija na području naše općine, negdje tamo od
od ovoga Rasnoga, od granice Širokobriješke općine pa do same graničnog prijelaza. Istina je, i to piše u ovom izvješću ovdje, da je općina Grude je se jako angažirala oko ovoga da bi korektno ispravila neke stvari, uočene nedostatke. To nam je na kraju krajeva i zadaća. Između ostaloga, osim ovih prolaza, nekoliko potputnjaka, kako se to u cestarskoj terminologiji kaže, do određenih ključnog za nas pitanja spojene točke na samoj granici spojene točke dvije ceste i snažno zalaganje da cesta Zagvozd Imotski ne završi po Kamenom mostu, nego da dođe od Kamena mosta do same granice, da se cijela ta situacija napravi, da imamo brzu cestu polog granica Zagvozd, da se spojimo na put A1 i da to dobijemo. Rok za predaju glavnog projekta je 5. mjesec ove godine. Dakle, glavni projekt je gotov, treba biti gotov i treba biti predan prema ugovoru izvođača, izrađivača projekta i prema onome što je nama informirano. I naši ljudi su i prije 3 dana bili. Kad ste bili? Prije 3 dana su bili u autocestama, također raspravljali o nekim detaljima i tako. I zašto to ne napisati u ovom izvješću? Ne razumijem uopće otkud tolika zluradost ili zločastoća, osim ako se prisjetim da su određeni broj vijećnika u ovom općinskom vijeću bio protiv, neka to javno zna, protiv obnove javnog interesa u Jaminama. Znači, jedan dio vijećnika općine Grude je protiv izglasavanja općega interesa kad je u pitanju izvlaštenje zemljišta u Jaminama. Evo, otprilike tako to doživljava. 4,5 milijuna maraka projekata je ovdje pobrojano, osim toga 2 milijuna i otprilike 200 tisuća maraka je zemljišta isplaćeno grudskim ljudima. Znači, u ovom izvješću ovdje, osim 4,5 milijuna maraka pobrojanih projekata koji su u visokoj fazi realizacije ili realizirani, treba dodati, i to vam tamo lijepo piše, 2 milijuna i 200 tisuća maraka izvlaštenoga i isplaćenoga zemljištima ljudima na trasama južne i sjeverne obilaznice, a upravo vijećnici oporbe su bili protiv toga da se radi izvlaštenje na lokalitetu Jemena. Evo, predsjednik Opskog vijeća, imao sam potrebu malo šire proći kroz, osvrnuti se još jednom na ovo izvješće, čisto radi istine i radi onoga što je osobni dojam svakoga vijećnika, je njegov osobni dojam. Ja i ne očekujem da svi podrže ovo izvješće, ali je vrlo važno da znademo točno o čemu pričamo. Tihaljska dvorana, neko je to sam zaboravio reći. Dakle, prije 10 godina sam ja postao općinski načelnik, odnosno zamjenik općinskog načelnika pa vršitelj dužnosti. Tihaljska dvorana je bila bez krova. Danas otiđite pa vidite kakva je. Hvala vam. Hvala načelniku. Imamo li još prijavljenih za raspravu pod ovom točkom? Vijećnik Tomislav Bandić. Zahvaljujem. Evo, prvo ću se na ono glavno referirati. Imam par stvari. Dakle, indirektno sam optužen da sam ja na određen način napao jednu vijećnicu. Iza toga niz vijećnika izlazi i direktno napada mene. Molim vas, osvrnite se na treću točku dnevnog reda. Molim vas da me pustite da se osvrne na izlaganje ljudi koji su imenovali. Molim vas, osvrnite se na treću točku dnevnog reda. Pa osvrnio sam se, već sad se osvrćem na izlaganje ljudi. Neću se 3 puta osvrćati na isto. Rekao sam šta mislim o tom izvješću. Dalje, predsjednik kluba HDZ-a hvali načelnika iz HDZ-a i kaže kako ga ljudi hvali. Nemam razloga tomu ne vjerovati. Što se tiče oporbe, ostatka i velike koalicije... Vijećniče, opominjem vas prvi put. Samo opominjete. Opominjem vas drugi put. Zašto me sad opominjete? Molim vas, vratite se na mjesto, oduzimam vam riječ. Zašto? Pa niste mi dao, opominjem i idite na mjesto. Pa pustite me da progovorim. Oduzimam vam riječ, vratite se na mjesto. Ne poštujete poslovnik rada općinskog vijeća i nemam ga ni ja dužnost poslovati, sukladno tomu. Nastavljam. Vijećniče, kolega Vlado Rašić, u suprotnom ćete biti izbačeni sa sjednice. Dobro. Kolega Vlado Rašić me je prozvao. Vratite ga opomenuli kad je kršio poslovnik, direktno me je prozvao. Što ste mu dozvolili da govori, sada meni ne dozvoljavate. Gospodin, moram reći, ma šta god vi rekli, neću se vratiti. Dakle, ovdje se prozivam ja se prekida, da nisam oporba, a kolega... Sjednica se prekida 15 minuta. Molim?
Nije, nije, pusti, što se pustila, čovjek mene? Halo, jel me ne? Čovjek me direktno napada i ti mi ne daš da odgovoriš. Jel to u redu? Svako, svako iduće, to što su nastali s ovom. Vlade, danas, hoćemo li danas možda pogati?
Nastavljamo sjednicu. Sjednici je trenutno prisutno 22 vijećnika. Rasprava o trećoj točki dnevnog reda još uvijek traje. Molim kolegu vijećnika Tomislava Bandića mirnim tonom da se ponovo obrati. Zahvaljujem. Dakle, evo sugerirano mi je da sam bio preglasan, pa se ispričavam ako sam nekoga time uznemirio, potrudit se biti tiši. Dakle, na dva izlaganja sam se već osvrnuo, moram se još osvrnuti na izlaganje gospodina Rašića. Dakle, gospodine Rašić, vi kao što ste rekli da vi odgovarate vašim svojim radom, vašim biračima, tako i ja. Ja se u politiku nisam aktivirao zato što je meni bilo sve dobro i idealno u općini Grude da bih hvalio načelnika i trenutno vodstvo Gruda budući da je isto. Kada god načelnik, po mom mišljenju, a načelnik tvrdi da ja imam pravo na svoje mišljenje, na to mu hvala, radi nešto za korist, što smatram, općine Grude, primjerice što je bilo vezano za, koliko sjećam, granični prijelaz, dobio je pohvalu kako mislim da nije nikomu nikad uputio u ovom općinskom vijeću i dobit će uvijek. Ali ovako izvješće ja ne mogu podržati. Ja ne znam iz ovoga izvješća apsolutno nijedan podatak. Rekli ste da ja pravim za vas kampanju, da ste vi velika koalicija. Gledajte, ja ne znam kako vi sebe predstavljate kao oporbu, predstavljajte i dalje. Meni je to sasvim u redu što ćete vi o sebi govoriti, ali netko tko podrži 98% odluka trenutne vlasti, za mene nije oporba. Evo, toliko od mene. Hvala puno. Hvala vijećniku Bandiću. Mislim da bi s ovim mogli završiti raspravu o trećoj točki dnevnog reda i pristupiti glasovanju. Tko je za izvješće o radu općinskog načelnika u 2021. godini? Protiv? Suzdržan? Potvrđujem da je usvojena treća točka dnevnog reda uz 19 glasova za i 3 protiv. Time zaključujem treću točku dnevnog reda i prelazim na četvrtu. Izvješće o radu i izvršenju proračuna općine Grude u 2021. godini. Najprije bih riječ dala članici Odbora za gospodarstvo, financije i proračun, gospođi Danijeli Perić, da nam se obrati. Poštovana predsjednice, poštovani načelniče sa pomoćnicima, kolegice i kolege, dragi gosti, sve vas srdačno pozdravljam. Na 6. sjednici Odbora za gospodarstvo, financije i proračun održano je utorak 29. ožujka 2022. godine. Podržano je izvješće o izvršenju proračuna općine Grude za 2021. godinu sa 4 glasa za i jednim glasom protiv. Zatim je jednoglasno podržan prijedlog odluke o izmjeni odluke o komunalnoj naknadi koja vam je sljedeća točka. Hvala. Hvala vijećnici Perić. A sada bih zamolila gospodina načelnika Ljubu Grizelja da nam obrazloži četvrtu točku dnevnog reda. Hvala lijepa. Evo, ja ću uistinu nastaviti kratko proći s obzirom da smo u izvješću o radu govorili dugo, da izvješće o izvršenju proračuna bude što konciznije i što kraće. Ja ću podsjetiti da je ovo izvješće o izvršenju proračuna, odnosno rebalansiranog proračuna, negdje s početka 12. mjeseca 2021. godine, tako da je izvješće o izvršenju praktično svega 30 dana, odnosno o razdoblju 30 dana nakon usvojenog rebalansa u ovome općinskom vijeću ovdje. Ono što moji suradnici pripremili je, osim tabličnog iskaza izvršenja proračuna općine Grude u prihodima i rashodima, pripremljena su i financijska izvješća, odnosno dva od ključna financijska izvješća koja se predaju na financijsku agenciju i bilješke uz izvješća o izvršenju proračuna, analiza iskaza, metodološki složena po preporukama između ostaloga i Ureda za reviziju institucija Federacije Bosne i Hercegovine, dakle nešto izmijenjeno u odnosu na prošlu 2020. godinu. Možda jedna napomena ovako, jedan samo komentar vezan za izvršenje proračuna. Kad vidite apsolutnu brojku izvršenja proračuna za 2021. godinu i vidite da je ona 10 milijuna i 300 i kusur tisuća maraka, steknete jednu sliku da je u ovoj općini financijsko stanje, evo, samo tako, da je 10 milijuna i 300 tisuća maraka nešto što može nama omogućiti da sva ova projekte o kojima smo malo prije pričali možemo komotno i relaksirano realizirati. Dakle, ja ću još jednom ponoviti, ozbiljan
analitičar će to odmah i vidjeti, da je izvorni općinski proračun, ono što stalno ja ponavljam i naglašavam, a ono što su naši porezni i neporezni prihodi ispod razine od 7 milijuna maraka, dakle 6,5 milijuna maraka, i to je ono što se svake godine dogodi. Plus, minus, vrlo mali postotak odstupanja. Sve ostalo, dakle preostala 3,5 milijuna maraka ovoga ili 4 se mogu dogoditi, a ne moraju. Dakle, radi se o tekućim potporama, radi se o različitim vrstama kapitalnih transakcija. U 2021. godini smo imali na neki način jednu izraženu aktivnost i dobrim dijelom na tekućim potporama, ali još većim dijelom na kapitalnim transakcijama, gdje smo imali određene prodaje i kupnje nekretnina u vlasništvu općine Grude, pa je onda između ostaloga i rezultiralo sve skupa 10 milijuna i 300, evo da budemo precizni, da se ne bi opet, 325 tisuća maraka. Vidjet ćete da je metodološki proračun i tabličnom i ovome, osim bilješki u financijska izvješća, složen nešto drugačije nego što je to bio prethodnih godina, pa ćete vidjeti da je zadnja stavka na izvršenju rashoda ovoga, prijenos za nezavršene projekte i u 2021. godini. Znači, mi smo pretpostavljali i znali da nećemo završiti sve, jer je to bio početak 12. mjeseca, odnosno prva polovica 12. mjeseca, planirali 265 tisuća i 800 maraka i 360 i nešto tisuća maraka je prenešeno sredstava za nezavršene projekte. Mahom se tu radi o, najvećem dijelu se radi o domu, odnosno o edukacijsko rehabilitaciju u svetu, odnosno izgradnji zgrade pored škole u Sovićima, ovoga i još nekim drugim projektima. Ako rasprava bude zahtijevala i ode u tom pravcu da nešto detaljnije pojedinu stavku obrazlažemo, ja sam spreman ovoga obrazložiti ili će to uraditi moji pomoćnici. Ja s ovim po prilici završavam ovu elaboraciju o izvršenju proračuna za 2021. godinu. Hvala gospodine načelniku. Otvaram raspravu. Tko se javlja za riječ? Vijećnik Tomislav Bandić. Zahvaljujem. Dakle, sada imamo pred sobom točku izvršenje, izvješće o izvršenju proračuna općine Grude za 2021. godinu. Iako otvara niz pitanja, ja ću evo izdvojiti neka i molit ću konkretne odgovore. Dakle, zašto općina ne isplati svoja dugovanja prema većinom grudskim firmama od preko 1 800 000 maraka? O tom ovisi i radna mjesta u općini Grude. Dalje se navodi kako smo za sanaciju udarnih rupa utrošili preko 237 000 maraka. Molim objašnjenje kako smo od proračunskih planiranih 50 tisuća došli do preko 237 tisuća. Kako se ovaj iznos umnožio više od 4,5 puta? Koliko je rupa zaista sanirano za 237 tisuća maraka? Na ovoj brojci ću zaista inzistirati. Kad smo kod rupa, prošle godine smo obilježavali rupe, pa ćemo to činiti i ove godine, samo da napomenem. Ulaganje u ceste u rebalansu su 1 i 20 tisuća maraka. U izvješću načelnika 1 maraka, a u bilješkama uz izvješće o izvršenju proračuna 850 tisuća maraka. Dakle, dva dokumenta, jedna stavka, tri iznosa. Razlika između prvog i zadnjeg iznosa je 170 tisuća maraka. Napominjem kako se sve odnosi na jednu stavku u 2021. godini. Molim objašnjenje za ovo i sve prije navedeno. Hvala. Vijećnik Nedjeljko Pančić. Hvala. Točka 4. Izvješće o izvršenju proračuna općine Grude. Zanima me 3-4 stavke. Pod bilješkom broj 7.9.2. Učešće u projektima koji se odnosi na projekt izrade kućnih brojeva na području općine Grude. Naveden je iznos od 23.341 konvertibilna marka. Zanima me na koliki broj kućnih brojeva se ovaj iznos odnosi i koliko je u postocima općine Grude do sada postavljeno kućnih brojeva po tom projektu.
Drugo pitanje, pitanje kredita, odnosno bilješka broj 8.6. otplate domaćeg zaduženja u iznosu, znači kredit razvojne banke u iznosu od 506 tisuća američkih dolara, koji je podignut 98. na period od 37 godina. Sada nakon skoro evo, 24 godine stanje duga stoji 302 tisuće i nešto tisuća dolara. Mene zanima pitanje, znači kolika je rata kredita, kolika je kamatna stopa po tom kreditu i koliki je iznos do sad otplaćen po tom kreditu. Treće, vezano za izdatak za komunalne usluge održavanja gradske čistoće. Znači sad ste rekli, u rebalansu koji smo donijeli prije samo 3 mjeseca stoji stavka od 100 tisuća maraka. Sada u izvršenju stoji da smo potrošili 185, povećanje 85%. Mislim da bi to trebalo obrazložiti što je više od planiranog ulagano i gdje je to uloženo. Četvrta stavka, zanima me prijevoz učenika. U rebalansu planirano 560 tisuća maraka, izvršeno 470 tisuća i 872 marke. Molio bi pojašnjenje da li je korišteno manje autobusa za prijevoz učenika ili što. Konstatiramo na ovoj stavci prijevoza učenika imamo ostalo 80 tisuća konvertibilnih maraka. Pa shodno tim planiranim sredstvima i uz malo volje vrijeme je da općina Grude financira svim osnovnoškolcima besplatan prijevoz u školu. Hvala. Hvala vijećniku Nedjeljku Pančiću. Vijećnik Ivan Pančić. Zahvaljujem. Četvrta točka, izvješće o izvršenju proračuna općine Grude. Imam dvije stvari. Znači, studentske potpore 10 tisuća maraka planirano, 14 studenata primljeno, dano po 1000 maraka, u izvršenju napisano 15 tisuća maraka. Reprezentacija, znači, povećani su troškovi za 50%. Koji je razlog toga? Zar ne bi bilo bolje da smo 20 tisuća maraka dali za studentske stipendije po socijalnom kriteriju, kriteriju izvrsnosti, za što smo se i zagovarali kao klub HRS-a. Hvala. Imamo li još prijavljenih za raspravu? Koliko vidi nema, zamolila bih ili načelnika ili pomoćnika načelnika da odgovore. Evo, pomoćnik kaže da ja. Dobro. Ovdje po prilici većina ovih pitanja zahtjeva jednu detaljan iskaz, dakle da vidjeli smo da se ovdje stalno nekoga lovi za riječ, pokušava se apotekarskom vagom vagati i mjeriti ovoga šta je ko kazao, šta je rekao i tako dalje. Dakle, većina ovih pitanja je zahtjeva precizan odgovor. Dakle, ja upućujem vijećnike za sve ove detalje oko pojedinih stavki koje ste pitali. Dođite u službu financija, zatražite od pomoćnika izvješće kako ste to i do sada radili i dobit ćete. Dakle, dobivali ste uvijek i do sad. Ovoga, nema razloga da umaramo ljude za svaku pojedinu stavku ovoga, iza ove govornice. Ono što je možda jedno opće, jedno na razini političkog pitanja, jedno pitanje da eto, ovaj općinski proračun ide u suprotnom smjeru od onoga što naše poduzetništvo grudsko zapravo od nas očekuje i tako dalje. Dakle, zašto ne isplatimo dobavljače? Jer na taj način ugrožavamo radna mjesta. Upravo obrnuto smo malo prije govorili, dakle govorili smo o tome da smo angažirali maksimalno koliko god smo to mogli domaće dobavljače, kad god je to zakon i pravila zakona o javnim nabavama omogućila i dopustila, da upravo ovaj općinski proračun bude u funkciji među ostaloga i razvoja našeg gospodarstva. Dakle, vi imate ovdje precizne podatke o tome šta su domaći dobavljači uradili. Svi domaći dobavljači ovoga i svi drugi dobavljači koji su ovdje navedeni nemaju nikakvih problema, pa evo, malo razgovarajte s njima, pa ako oni kažu da ih trebate štititi, vi štitite, ako ne treba, dakle, vrlo uređene i uredne odnose s općinom, s općinskim proračunom, bez jedne tužbe, dakle, niti jedne tužbe, niti jedne ovrhe, niti bilo kakvog takvog postupanja, niti bilo kakvog nesporazuma s našim dobavljačima. Nemamo, neki od njih sjede i u ovoj prostoriji među nama ovdje danas. Dakle, vaša zabrinutost s jedne strane stoji, s druge strane nije utemeljena. Stoji, naravno, da u općenitom smislu brinete o razvoju naše općine i to je dobro.
da brinete o radnim mjestima, da brinete o svemu onome što bi eventualno moglo biti ugroženo, ali vam ne stoji to da ovaj općinski proračun ugrožava radna mjesta na području naše općine, čak šta više. Malo prije sam vam iznio podatak o realiziranim, započetim i završenim projektima u općini Grude u 2021. godini, onima koji su u tijeku, od 6 milijuna, evo, opet ćete me loviti za riječ, preko 6 milijuna maraka, dakle 4,5 milijuna završenih i 2,200 izvlaštenog zemljišta. Dakle, ako to nisu radnje koje pozitivno utječu na život u našoj općini, da pozitivno utječu i na razvoj gospodarstva i na razvoj, na očuvanje radnih mjesta i na zaštitu standarda naših građana. Dakle, samo 2 milijuna i 200 tisuća maraka je Gruđanima isplaćeno na ime izvlaštenja zemljišta. Znači, to je novac koji je odneku došao na prostor ove općine i završio na tekućim računima vlasnika zemljišta. Rekao sam podatak da je od 90 tisuća kvadratnih metara planiranog izvlaštenja na sjevernoj obilici 70 tisuća završeno, nijednog spora nemamo. Dakle, ne postoji, nemamo niti jednoga spora. I ne razumijem uopće tezu da ovaj općinski proračun šteti i nanosi štetu grudskom poduzetništvu i grudskom gospodarstvu i ne daj Bože ugrožava standard pojedinaca i standard građana. Dakle, također ponavljam još jednom, vaše pravo je na vaše mišljenje, ja ću ga apsolutno do kraja štititi i braniti vaše pravo da drugačije mislite i ne očekujem ja, nego ovdje, ali radi javnosti moramo sve ovo reći. A svi ovi detalji oko reprezentacije, oko studenata, oko volontera, oko javnih radova, oko programa pomoć u kući starijim osobama, oko programa pomoć obiteljima kod rođenja djeteta i tako dalje su stvari za koje svaki iznos, pa i reprezentacija, svaki novčić se zna je li to obilježavanje neke obljetnice iz Domovinskog rata, je li to dan naše općine ili je to neki drugi događaj ili je to trošak reprezentacije općinskog načelnika, sve ćete dobiti do zadnje lipe, do zadnjeg zareza, sve je vidljivo. Nesukladnosti, ako ih ovdje pobrajate, ponovit ću još jednom za one koji su možda nisu do kraja zapamtili, koji ne prate redovno sjednicu općinskog vijeća. Načelo nastanka događaja je načelo po kojem se evidentiraju rashodi u ovom općinskom proračunu. Izvješće o radu je jedno kolokvijalno, općenito ili jedan dokument koji općenito tretira ono što je se radilo u ovoj godini, a u ovoj tablici i ovim bilješkama ovdje su nabrojani ili evidentirani oni događaji koji su nastali. Ako događaj je nastao kad je nadzor potpisao okončanu situaciju, kad su radovi primljeni, kad je sve predano u službu, razlika na poziciji cesta, samo vam to mogu objasniti, je upravo ova razlika koju imate, vamo stoji nešto tisuća maraka nezavršenih projekata. Naime, jedan nadzor iz istočnog Sarajeva gore je držao dokumente da ovjeri situaciju iz 2021. godine i onda je ona ostala neevidentirana jer račun nije evidentiran na poziciji cesta nego na poziciji nezavršenih projekata, a nosi datum iz 31.12. ili s kraja 12. mjeseca 2021. godine. Dakle, to su stvari tehničke prirode, nijedan lip cent, nijedan fenig, nijedna marka nije nigdje sa strane otišla, nego je evidentirana svaka ovdje, kome se to sviđalo, kome se ne sviđalo. Hvala vam, predsjednice, s ovim završavam. Hvala načelniku, rasprave još uvijek traje, imamo li još prijavljenih? Vijećnik Tomislav Bandić, drugi put. Zahvaljujem. Kako to i obično biva, kada pričamo o novcu, načelnik sve odgovori, samo ne ono što se pita. Dakle, iznio sam konkretne podatke, konkretne brojke i koliko sam odgovora dobio? Nula. Imate službe, pitajte. Situacija je sljedeća. Dakle, kod izglasavanja rebalansa proračuna otišao sam u službu za financije. Gospodin Pejić je tu, mislim da to može potvrditi, ako hoće. I u rebalansu proračuna poprilično bi se stavke trebale slagati zato što se rebalans smo izglasavali u 12. mjesecu. Poprilično bi se trebale slagati sa izvršenjem proračuna. Te stavke se, nažalost, ne slažu. Načelnik podnosi izvješće.
fali 170 tisuća maraka i ne vidi shodnim napisati u tom izvješću da taj novac stvarno fali, da je bila ta tužba ili nije bila, to sad možemo mi vjerovati ili ne vjerovati. Tako da ja ću svakako otići u općinske službe. Ovi 237 tisuća maraka za udarne rupe preko kojih svakodnevno prolazim i dalje ću sigurno tražiti broj udarnih rupa pokrpanih. Angažirali smo i kao pohvalno firme iz Gruda da nam razne projekte izvršavaju, ali im nismo platili. I čovjek se pohvali s tim. Eto. Hvala puno. Vježnik Nedeljko Pančić. Hvala. Znači, hoću li ja dobiti odgovore na pitanja u pismenom obliku za sljedeću sjednicu ili ja moram tražiti u službama odgovore? Tražiti u službu? Da. Druga stvar, proziva se, vidim, između ostalog i mene u toj nekoj oporbi. Mislim, vi kao vlast bi trebali biti sretni i zadovoljni što postoji oporba. Jer da ne postoji oporba, mislim da bi to bilo nešto ružno. A druga stvar, ja nemam ni partiju, ni stranku, niti ću je ikad imati, niti ću biti ikad član nikakve partije. A ono što me zanima, zanimaju me konkretne stvari. Ovdje nikakva nije u pitanju ni politika, ni ništa. Znači, konkretne stvari. Ako vas ja pitan koliko je uloženo 23 tisuće maraka, koliko je to kućnih brojeva, šta je tu politika? Hvala. Imamo još prijavljenih za raspravu. Zamolila bi načelnika da se obrati. Dakle, ovo nisu vijećnička pitanja, nismo ovdje obvezni davati neke pisane odgovore, ali za sve vi kao, ja ću vas podsjetiti na poslovnik o radu općinskog vijeća i na statutarnu obvezu općinskog vijećnika da se informira, interesira, da zapravo općinske službe su na raspolaganju, izvolite svaku stavku, pa između ostaloga i program kućnih brojeva ovoga, vidjeti kako je on realiziran. Mjesna zajednica, čini mi se, iz koje vi dolazite, upravo i dana podnijela zahtjev za 4000, čini mi se, maraka, koliko je tražila da realizira taj projekt, toliko je i odobreno ovoga, i to možete sve lijepo vidjeti. Dakle, iz tih razloga nema nikakve potrebe da ja sad ovdje izlažem na tih 5,5 ili koliko je, ne znam koliko je tisuća ili 5,5 tisuća kućnih brojeva ili 5,800 ovoga kućnih brojeva, koliko je program je tako koncipiran da kućni brojevi mjesne zajednice organiziraju posljednje kućnih brojeva, jer je to tako najzgodnije, i podijeliti rješenje, postaviti i pločice, a općina će to financirati. Ovoga, tako da koliko bilo koji podatak je provjerljiv, općina, odnosno općinski načelnik neće davati pisane odgovore na ovo. Pisane odgovore možemo dati u dva slučaja. Dakle, prvi slučaj je vijećnička pitanja, drugi slučaj je pristup informacijama. Dakle, sve sukladno zakonu, sve sukladno propisu na koji se evo često svi pozivamo ovdje, pa tako i vi. Ovoga, nema razloga da to ni ovaj put tako ne bude. Dakle, ko zna čitati financijska izvješća, ako razumije kako se ona sastavljaju, kako se ona iskazana, znači ovo pročitati, ko ne zna, službe su tu, službe će objasniti, ja stvarno nemam ništa dodati, ništa oduzeti. Što se tiče, još jednom ponavljam, dakle, domaći dobavljači, svi imaju uređene odnose s općinom Grude, temeljem ugovora, temeljem potpisanih ugovora, temeljem rokova plaćanja i temeljem propisa o javnoj nabavi kako se došlo do tih ugovora. Oko toga nikakav mi problem s dobavljačima nemamo, čak šta više mislim da je obrnuto. Dakle, ne dopuštam i nedopustivo je špekulirati na način da općina Grude svojim proračunom i svojim ponašanjem šteti grudskom gospodarstvu i da šteti ukupnom standardu naših građana, zaposlenih i nezaposlenih osoba. To nije dopustivo i svaki put kad to neku tezu pokuša izreći, ja ću se dići i govoriti za ove govornice onako kako to je, a to mogu potvrditi i ljudi. Kaže da neki poduzetnici sjede i ovdje između među nama u ovoj dvorani ovdje. Vi bi trebali znati, i vi radite, zaposleni ste, trebali bi znati da je pitanje
likvidnosti i pitanje plaća jedan par postola, da se financijska konstrukcija svakoga projekta zatvara najčešće puta iz nekih trećih izvora, a ne iz onih redovnih primanja. Tako na kraju krajeva i ponašamo se i u našim privatnim investicijama, jednako tako se ponašamo i u općinskim investicijama. Gospođo predsjednice, dakle, kad god i gospodo vijećnici, gospođe i gospodo vijećnici, kad god neko pokuša nametnuti tezu da ovaj općina kroz izvršenje svoga proračuna nanosi štetu svojim građanima, redovno ću ustati i to objasniti i demantirati takve. Znači, nijedan potez koji ova općinska administracija radi, nijedna odluka koju je ovo općinsko vijeće donijelo, nije na štetu građana ove općine, nego čak šta više na štetu, na korist građana i poduzetnika i zaposlenih i svih ostalih socijalnih društvenih kategorija. Bilo je nedavno pokušaja da se optuži čak i preko sarajevskih medija, preko sarajevskih zastupnika drugih političkih stranaka da se optuži ovu općinsku administraciju tobože, eto da mi nekim nezakonitim djelovanjem odnemažemo, čak zamislite tezu, ne stanovnicima i mještanima općine Grude, nego eto državi Bosni i Hercegovini, a pomažemo stanovnicima i mještanima, valjda, ako nekom odnemažemo, valjda nekome onda i pomažemo. Dakle, nevjerojatne su te teze, to je jedna zamjena teza za potrebe jednog političkog trenutka, za potrebe fotografskog snimka, vidio sam da se i to radi ovdje, za potrebu evo, te minute slave na tom ekranu, društvenoj mreži ili na lokalnom portalu. Imao sam potrebu ovo reći, ovoga i po tisućiti put ponoviti, sve što je napisano u ovom proračunu je točno tako kako je napisano, kako stoji, sve je provjerljivo, svaki broj, svaka brojka, svaki moj trošak, bio on reprezentacija ili se zvao drugačije, svaki trošak koji je općina iz ovoga proračuna od 10 milijuna i 300 ili izdatak koji je platila je provjerljiv. Dođite u službu, provjerite i ovi vijećnici koji su o tome raspravljali i svi vi drugi. Sve što je urađeno na dobrobit je i korist ove općine i njezinih stanovnika, njezinih poduzetnika i svega onoga što sam ovdje govorio. Hvala. Hvala gospodinu načelniku. Imamo li još prijavljenih za raspravu? Koliko vidim, nema. Raspravu zatvaram i četvrtu točku dnevnog reda dajem na glasovanje. Tko je za? Protiv? Suzdržan? Potvrđujem da smo usvojili četvrtu točku dnevnog reda uz 19 glasova za i 3 protiv. Prelazimo na petu točku. Prijedlog odluke o izmjeni odluke o komunalnoj naknadi. Riječ ima pomoćnik načelnika gospodin Mile Pejić. Hvala lijepa predsjednice, lijep pozdrav svima. Nakon donošenja, odnosno usvajanja odluke o povjeravanju poslova javnoj ustanovi za komunalnu djelatnost Vrilo Grude u prošle godine u 12. mjesecu, a vi znate da je to ponukano uredom za reviziju koja nam je bila prošle godine, pa smo donijeli to odluku. Nakon te odluke mi smo donijeli i ugovor o realizaciji međusobnih odnosa sa javnom ustanovom Vrilo. Potrebno je izmijeniti, odnosno odluku o komunalnoj naknadi broj 7/12 staviti van snage, čisto iz tehničkih razloga, jer javna ustanova Vrilo od ove godine radi operativno, a sve u ime i za račun općine Grude. Znači, ovo je tehničke prirode. Odluka znači samo da nosi naziv, odluka o izmjeni odluke o komunalnoj naknadi, ne i dopunama. Hvala lijepo. Hvala gospodinu Pejiću. Otvaram raspravu po petoj točki dnevnog reda. Imamo li prijavljenih? Koliko vidim, nema. Raspravu zatvaram i petu točku dnevnog reda dajem na glasovanje. Tko je za? Protiv? Ima li neko suzdržan? Potvrđujem da smo jednoglasno usvojili petu točku dnevnog reda. Prelazimo na šestu. Prijedlog zaključka o davanju ovlaštenja općinskom načelniku za zaključivanje ugovora o zamjeni nekretnina. Riječ ima pomoćnik općinskog načelnika gospodin Mladenko Barić. Hvala
lijepo. Poštovana predsjednice, poštovani načelniče, uvaženi vijećnici, dragi gosti, sve vas skupa pozdravljam. Pred vama je zahtjev Ljube Mikulića iz Borane zvanog Sekić, koji se obratio zahtjevom za zamjenu nekretnine. Mi smo u 9. mjesec prošle godine proglasili da je gubitak statusa javnog dobra na ovoj nekretnini koju danas općina daje njemu. Znači, on traži za svoju nekretninu od 147 kvadrata da mu općina da drugu nekretninu iste takve vrijednosti na istom lokalitetu od iste površine. Tržišna vrijednost je iste, ispunjeni su uvjeti propisani člankom 363 stavak 4, a ne kako ovdje piše stavak 3, u uvodu članak 5 i 25 odluke o postupku, načinu, uvjetima raspolaganja nekretnina u vlasništvu općine Grude. Znači, u obrazloženju ovog zaključka je točno napisano, ali u samom uvodu zaključka su pogrešno navedeni stavci, nije onaj nikakva velika greška. Te na osnovu ovoga, samo da ne bude kasnije nesporazuma, zato iznosimo ovo, to smo jutro suočili. Predlažem općinskom vijeću da donese predloženi zaključak kojim se daje ovlast općinskom načelniku za zaključivanje ugovora o zamjeni nekretnina u formi notarske obrađene isprave kojim će biti regulirana međusobna prava i obveze. Hvala gospodinu Bariću. Otvaram raspravu. Imamo li prijavljenih za raspravu? Koliko vidi nema, raspravu zatvaram i 6. točku dnevnog reda dajem na glasovanje. Tko je za? Protiv? Suzdržan? Potvrđujem da smo jednoglasno usvojili 6. točku dnevnog reda. Otvaram 7. prijedlog zaključka o davanju ovlaštenja općinskom načelniku za zaključivanje ugovora o zakupu. Riječ ima šef ureda načelnika, gospodin Josip Tomić. Zahvaljujem predsjednice, lijep pozdrav svima. Prijedlog zaključka o davanju ovlaštenja općinskom načelniku za zaključenje ugovora o zakupu. Radi se, kao što je u obrazloženju stavljeno, znači se radi se o obnovi ugovora postojećeg sa gospodarskim društvom Dasto Semte Leo Bijeljina na lokalitetu Malić i ovim zaključkom se daje suglasnost na obnovu ugovora i ovlast načelniku da potpiše isti s navedenim gospodarskim društvom sukladno statutu. Hvala gospodinu Tomiću. Otvaram raspravu. Ima li prijavljenih? Budući da nema, raspravu zatvaramo i 7. točku dnevnog reda dajem na glasovanje. Tko je za? Protiv? Suzdržan? Potvrđujem da smo usvojili 7. točku dnevnog reda uz 21 glas za i 1 protiv. Prelazimo na 8. točku. Prijedlog zaključka o davanju suglasnosti na odluku o izmjeni statuta javne ustanove Kulturni dom Antun Branko Šimić Grude. Riječ najprije ima predsjednica Odbora za statutarna pitanja, poslovnik i propise, vijećnica Marija Čep. Hvala predsjednice. Odbor za statutarna pitanja, poslovnik i propise je na svojoj 4. sjednici održanoj 29. ožujka jednoglasno podržao prijedlog zaključka o davanju suglasnosti na odluku o izmjeni statuta javne ustanove Kulturni dom Antun Branko Šimić Grude. Hvala vijećnici Čepo. Sada bih zamolila gospodina tajnika Miljenka Pezara da nam obrazloži. Evo kratko obrazloženje. Znači, upravno vijeće Kulturnog doma Antun Branko Šimić je izmijenilo statut sukladno izmjenama odluke o osnivanju ove ustanove na način da se mijenja dimenzija pečata sa 40 na 50 mm i da se utvrđuje odgovornost osnivača, odnosno općine Grude, za obveze ustane do visine osnivačkih sredstava u iznosu 10.000 km. A sukladno članku 49 stavak 1 zakona o ustanovama, osnivač daje suglasnost na donošenje, pa tako i na izmjene statuta javnih ustanova čiji je osnivač. Hvala tajniku na obrazloženju. Otvaram raspravu. Ima li prijavljenih za raspravu? Vijećnik Tomislav Bandić. Zahvaljujem. Prvo bih zamolio predsjednicu zaista da vodi sjednicu. Dakle, načelnik me u nekoj od prethodnih točaka javno prozivao i sad vi očekujete, znam da ja iskačem iz poslovnika i da odgovaram, ali nemojte dozvoliti mimo molim točaka, vas raspravu pod 8. točkom dnevnog dakle, reda. Dakle, moram odgovoriti. Načelniče, meni je cilj da snimim sve i da ljudi vide sve.
Ja ovo radim upravo zbog naroda i nemam problem nikakav s kamerama. Osma točka dnevnog reda. Zahvaljujem. Dakle, imam ovdje jednostavno pitanje. Ovu točku smo više puta imali na vijeću i uvijek oko osnivačkih prava je bila ovaj riječ. Pa mene, ja ću jednostavno biti suzdržan jer mijenjamo to u tri... Ali zašto smo opet, sad jesmo li imali tamo 2000 pa 10.000, kako je išlo? Nismo. Zašto smo imali? A za škole je bilo, onda se ispričavam. Hvala puno. Hvala vama, vijećniče Bandić. Imamo li još prijavljenih za raspravu pod ovom točkom? Budući da nema raspravu, zatvaram i osmu točku dnevnog reda, dajem na glasovanje. Tko je za? Protiv? Suzdržan? Potvrđujem da smo jednoglasno usvojili osmu točku dnevnog reda. Točka 9. Izvješće o radu općinskog pravobraniteljstva Grude u 2021. godini. Izvješće ste dobili u materijalima. Ovdje je prisutan gospodin Zoran Mikulić, općinski pravobranitelj, koji je voljan odgovoriti na sva daljna pitanja. Otvaram raspravu. Ima li prijavljenih za raspravu? Budući da nema raspravu, zatvaram i 9. točku dnevnog reda dajem na glasovanje. Tko je za? Protiv? Suzdržan? Potvrđujem da smo usvojili 9. točku dnevnog reda uz 20 glasova za i 2 suzdržana glasa. Hvala općinskom pravobranitelju Zoranu Mikuliću na izdvojenom vremenu. Prelazimo na 10. točku dnevnog reda. To je izvješće o radu Hrvatskog nogometnog kluba Grude u 2021. godini. Riječ najprije ima vijećnik Tomislav Paradžik, predsjednik Odbora za mlade. Lijep pozdrav svima. Na drugoj sjednici Odbora za pitanja mladih održanoj u ponedjeljak 28. ožujka razmatrana su izvješća o športskim klubovima općine Grude. Jednoglasno su usvojena sljedeća izvješća i to izvješće o radu Hrvatskog nogometnog kluba Grude u 2021. godini, izvješće o radu Hrvatskog nogometnog kluba Drinovci u 2021. godini, izvješće o radu košarkaškog kluba Grude u 2021. godini, izvješće o radu Hrvatskog rukometnog kluba Grude u 2021. godini, izvješće o radu Boćarskog kluba Grude u 2021. godini i izvješće o radu Društva Grudske mažoretkinje 2021. godini. Na kraju izlaganja bi čestitao košarkaškom klubu Grude na ulasku u završnicu doigravanja za prvaka Lige Herceg Bosne. To su zaista mladi momci, mlada ekipa pod vodstvom i mladog trenera Stipe Brzce. Treća utakmica doigravanja je u nedjelju, ja mislim u 8 sati, pa evo ko ima vremena dojte, podržite košarkaški klub za osvajanje još jednog trofeja ovdje u Grudama. U dvorani Bili Brig, to znate. Hvala na pozornosti. Hvala vijećniku Paradžiku. Na 10. smo točki dnevnog reda. Otvaram raspravu. Materijale ste dobili. S nama je neko i od predstavnika Hrvatskog nogometnog kluba Grude. Odgovorit će na pitanje ukoliko je potrebno. Vijećnik Tomislav Bandić. Dakle, pohvala za detaljno izvješće. Drago nam je da su se sredstva općine povećala. Nažalost, prihode članarina su nešto manji, što je i razumljivo s obzirom na prethodnu godinu i situaciju s COVID-om. Ideju o ljetnim terminima mislim da bi bilo dobro realizirati i zbog stanovništva i zbog prihoda kluba. Trenirao sam u HNK Grude nekih par godina i dok sam bio nisu bile uvedene jeftinije članarine za određene skupine. Ne vidim ih ni u izvješću, mislim da bi bilo možda kvalitetno ih uvesti. Vjerujem da imate olakšice ako trenira više osoba iz jedne obitelji, ali eto, mislim da moramo se potruditi i omogućiti sport svima. Pa eto, mislim da bi to bilo jedna kvalitetna sugestija, pa eto, ako se može samo primijeniti. Bez obzira na to, ovo izvješće smatram kvalitetnim, te ću ga stoga podržati. Hvala puno. Hvala vijećniku Tomislavu Bandiću. Vijećnik Nedjeljko Pančić.
Hvala. Vezano za izvješće HNK Grude, samo jedno pitanje. Zanima me kolike su članarine u vašem klubu i koliko je zaposlenih odnosno na plaći. Hvala. Zamolila bih gospodina Josipa Tomića da odgovori kratko na pitanje. Hvala lijepo. Evo ja kao član uprave, predsjednik je se zaputio, s obzirom na trajanje ovoga vjerojatno je morao otići. Za početak, vijećnik Bandić, zahvaljujemo se na pohvalama na sastavljeno izvješće. Kolega Konđa, tajnik, je sistematičan i to je u skladu s njegovim dosadašnjom praksom. Općenito što se tiče članarina za određene kategorije, one u praksi postoje. Znači, više djece, olakšica i tako dalje. Nismo to detaljno propisivali, u praksi oni postoje. Što se tiče naplate članarina, ona je negdje po nekoj analizi na 80%. Imamo oko prilike, ko što je u izvještaju navedeno, 180 polaznika škole nogometa, s time da kategorije kadeti su zadnje kategorije koji plaćaju članarinu, s time da je tu to je već malo starije, jedan dio plaća, jedan dio ne plaća, dok juniori ne plaćaju. Razina članarine naša je 30 maraka mjesečno. U odnosu na okruženje i naše susjedne općine, gradove i klubove, mislim da je najniža ili je na razini najniže. Većinom je sad određena podizanja na razini članarine se događaju. Kao što je navedeno u izvještaju, znači treneri, tajnik, svi su honorarci. Znači oni imaju svi honorar, znači radi se o 7 trenera i tajniku koji svi imaju honorar i nema niko da ima radni odnos u klubu. I njihovi iskaz njihovih honorara je prikazan u izvješću. Hvala gospodinu Tomiću. Rasprave još traje, imamo li još prijavljenih? Budući da nema raspravu, zatvaram i 10. točku dnevnog reda dajem na glasovanje. Tko je za? Ima li netko protiv? Netko suzdržan? Potvrđujem da smo jednoglasno usvojili 10. točku dnevnog reda. Otvaram 11. točku izvješća o radu HNK Drinovci u 2021. godini. Čini mi se da gospodin Vlado Glavaš, koji možda je i dolazio usred naših burnih rasprava, napustio ranije, ali odgovorit će vam naknadno sva pitanja. Otvaram raspravu, imamo li pitanja za njega? Vijećnik Tomislav Bandić. Dakle, zahvaljujem se na izvješću, nešto je kraće, ali pobrano je ono važnije. Međutim, imam jednu zamjerku. Nije naveden iznos prikupljenih članarina. Napisao